Zaboravite sve što mislite da znate o organiziranom kriminalu. Zamislite mračnu silu koja stoljećima oblikuje sudbinu jednog grada, entitet koji je neuhvatljiviji i smrtonosniji od bilo koje druge skupine. To nije sicilijanska mafija, niti kalabrijska ndrangheta. To je Camorra, hidra s bezbroj glava, od kojih je svaka žešća od prethodne. Ono što ćete otkriti razotkrit će vam svijet nezamislive moći, gdje pakt s Meksikancima može dovesti do propasti, ili dogovor Bečana s Latinoamerikancima može monopolizirati cijelo tržište. Garantiramo vam da nakon ovog putovanja vaša percepcija zločina više nikada neće biti ista. Pripremite se za ulazak u samo srce organizacije koja je oblikovala ne samo Napulj, već i cijelu Italiju i koja se i danas nastavlja razvijati infiltrirajući se u svaki aspekt društva. Povijest Camorre iznimno je složena, obavijena velom tajne, baš kao i sama organizacija. Tijekom svog vrhunca u 19. stoljeću često su je nazivali razbojničkom sektom. Njezini su članovi bili prisutni posvuda, kontrolirajući luke, tržnice, regulirajući opskrbu ispred građa i određujući cijene proizvoda. Bili su toliko utjecajni da su mogli utjecati na izbore i pokretati revolucije. Vlada Napulja više je puta morala tražiti njihovu pomoć. Rođena kao zatvorska sekta, Camorra se, zbog turbulentnih događaja 19. stoljeća u novonastaloj italijanskoj državi, prelila na ulice i stekla nevjerojatnu moć. Camorra je kasnije prolazila kroz uspone i padove, od podzemlja do ponovnog osvajanja moći u regiji, istovremeno orkestrirajući krvave sukobe sa stotinama žrtava. Međutim, te nedaće nisu ni najmanje oslabile. Za razliku od sicilijanske mafije, koja je nalikovala divovskom krakenu s pipcima koji se šire posvuda, Camorra je prije hidra, gdje svaku odsječenu glavu zamjenjuju dvije nove, koncept koji je izvrsno prikazan u seriji Gomorra. Ako vas zanima kako je ova zatvorska sekta iz 19. stoljeća preživjela i uspjela prodrijeti u gotovo sve sfere moderne kampanije, onda se pripremite za putovanje do njezinih korijena. Prva detaljna istraživanja Camorre provedena su od strane talijanske vlade 60. godina 19. stoljeća, što je dovelo do najpoznatije verzije njezina podrijetla, koja je i danas raširena u mnogim izvorima, španjolske verzije. Prema ovoj teoriji, Camorra je započela s drevnim španjolskim kriminalnim društvom iz 15. stoljeća, poznatim kao Gardunja, čiji su članovi stigli u Napulj u 15. ili 16. stoljeću, kada je kraljevstvo Napulja, uključujući Siciliju, bilo dio Španjolskog carstva. Međutim, dokazi koji podupiru ovu tezu iznimno su oskudni. Kao nepobitan dokaz, obično se navodi činjenica da je Camorra španjolska riječ koja znači svađa ili tučnjava, što je točno. Ali najsmješnije je to što ta španjolska riječ potječe od talijanske. Postoji i verzija koja je povezuje sa španjolskim baršunastim kaputom zvanim Mura, koji su kamoristi jako voljeli, ali ni to nije očito. Mnogo je hipoteza o španjolskom podrijetlu imena, ali nijedna se ne može smatrati pouzdanom. Drugo, zatvorska mitologija Camorre temelji se na prekrasnoj legendi o trojici španjolske braće Osso, Mastroso i Carcañoso, koji su došli u Italiju kako bi izbjegli progon. Braća su ubila napadača svoje sestre i prijetla im je smrtna kazna u domovini. Osso se nastanio na Siciliji gdje je osnovao mafiju. Mastroso je otišao u Kalabriju i stvorio ndrangetu, a Carcañoso je stigao u Kampaniju gdje je postavio temelje Camorre. Vjeruje se da je upravo taj motiv, španjolski vitezovi koji osvećuju povrijeđenu čast, postao osnova koncepta obiteljske časti u talijanskom organiziranom kriminalu, ali ne postoje dokazi o postojanju ove braće. Unatoč sporovima o točnom podrijetlu Camorre, neosporno je da je njezina pojava u službenoj povijesti Napulja bila logična posljedica povijesnog procesa. To ne znači da su Napolitanci imali neki urođeni kriminalni instinkt. Prije je to bila kombinacija čimbenika. Politička nepismenost, ekonomska zaostalost i povijesne peripetije prve polovice 19. stoljeća, zajedno sa stvarnošću života najvećeg lučkog grada, što je omogućilo nastanak prve kriminalne organizacije upravo u ovom centru. Napulj je bio treći najveći grad u Europi otprilike 300 godina, od 1500 do početka 1800, s populacijom od otprilike 350.000 ljudi. Tijekom cijelog 18. stoljeća često se borio za titulu drugog grada u Europi. Međutim, pred kraj 18. stoljeća počeo je doživljavati ekonomske poteškoće zbog pada izvoza svile, žita, ulja i vina, što je pak bilo uzrokovano međunarodnom ekonomskom recesijom i pojavom novih konkurenata. Osim toga, kuga 1656. godine dovela je do smrti ili bijega 60% gradskog stanovništva. No unatoč takvim katastrofama, čak i nakon kuge, tisuće ljudi migrirale su iz ruralnih područja u Napulj, jer je grad nudio mogućnosti za rad.
Međutim, posla je bilo malo, a broj siromašnih i potrebitih rastao je. Dok se 18. stoljeće približavalo kraju, ostatak Europe i sjeverna Italija doživjeli su ogroman ekonomski rast tijekom industrijske revolucije, dok je Napulj, glavni grad juga, ostao zarobljen u gotovo feudalnom sustavu kojim je vladala plašljiva monarhija, aristokratski službenici i buržoazija. 3/4 trgovine južne Italije prolazilo je kroz Napulj s velikim brojem ljudi zaposlenih u luci, skladištima i distribuciji robe. Mnogi su ljudi bili zaposleni i u službi aristokracije i srednje klase. To je bila jedna od glavnih značajki Napulja tijekom cijelog 19. stoljeća. Njegovo je stanovništvo raslo, ali rast stanovništva nije značio povećanje produktivnosti. Većina legalnog poslovanja Napulja sastojala se od preprodaje robe koja je stizala u lučki grad. Vrlo je vjerojatno da se Camorra pojavila u ovom razdoblju nakon sloma Napuljske republike, proglašene 1799. godine na valu Francuske revolucije, do 1815. kada je Napoleon konačno svrgnut i Burbonska dinastija ponovno uspostavila svoju vlast u Napulju, vladao je politički kaos, čije su praznine odmah popunili kriminalni elementi nastanjeni u najsiromašnijim četvrtima. Nakon 1815. godine srednja klasa počela se organizirati u tajna društva poput masonerije i karbonarija, te je pregovarala s Burboncima. No za veliku većinu siromašnih Napolitanaca, Camorra je postala jedini način da pokažu svoju prisutnost u društvu. Postala je neka vrsta masonske sekte za siromašne, naslijedivši čak i neke prakse, pravila, zakletve i rituale časnih društava. Gotovo sigurno ove običaje nisu preuzeli od mitske gardunje, već od masonerije i drugih sekti masonskog tipa. No kako su nepismeni Lazarone, siromašni napuljski puk, mogli prisvojiti misterije visoko rangiranih državnih sektara? Masonske organizacije bile su sastavni dio politike početkom 19. stoljeća, kada su Francuzi vladali Napuljem. Pokušali su regrutirati visoke talijanske časnike u redove masona kako bi ih utjecali i kontrolirali. No kasnije su masonske skupine postale središte otpora francuskoj vladavini i bile su zabranjene 1813. godine. U istom razdoblju, u političkom kaosu, počele su se konsolidirati skupine kriminalnih elemenata s komandnim centrom u zatvorima. Upravo je iz zatvorskih bandi Južne Italije sve počelo. Burbonci, ne bez razloga i s velikom sumnjom, nisu previše vjerovali tajnim društvima. Masonska sekta domoljuba, nazvana Karbonarija, što znači ugljenari, infiltrirala se u vojsku i izazvala neuspjelu revoluciju u Napolju 1820. godine. Kada se revolucija srušila, mnogi karbonari završili su u zatvoru na duže vrijeme, gdje su prirodno došli u kontakt s kamoristima, koji još nisu razvili definirane sektaške značajke. No 30. godina, 10 godina kasnije, te su se značajke pojavile. To jest, kamoristi tog razdoblja pozicionirali su se kao elita kriminalnog svijeta. Tako se u zatvoru dogodio važan trenutak, početak spajanja dijela liberalne aristokracije, koja je završila izvan zakona pod Burboncima, i svijeta južnih kriminalnih bosova. Više se ne može utvrditi jesu li sami političari nametnuli masonske tradicije zatvorskim šefovima ili su visokorangirani zatvorenici željeli ući u takav sustav. No činjenica je očita. Od 30. godina 19. stoljeća funkcionirala je kriminalna struktura s hijerarhijom masonskog tipa koja je dobila ime Camorra. 1836. i 37. godine u Napolju je, zbog prljavštine i nehigijenskih uvjeta, izbila epidemija kolere koja je usmrtila 2000 ljudi. Bijeda, zajedno s nemogućnošću utjecaja na situaciju, stvorila je pravi kaos i gurnula Camorru naprijed kao pravog glasnogovornika masa siromašnih Napolitanaca. Camorra je postala neka vrsta veze između monarhije i gomile, jer je 40. godina bila konsolidirana zatvorska struktura sa svojim pravilima, normama i kodeksom časti. I barem takav red bio je bolji od kaosa, a to su bili prvi znakovi međusobne povezanosti vlasti i organiziranog kriminala, te pojave modela delegiranja nekih pitanja Camorri. Početkom 50. godina u kampanijskim zatvorima koji su bili pod bezuvjetnom kontrolom Camorre, ponovno su masovno počeli stizati politički zatvorenici iz viših klasa. Bili su to liberali koji su sanjali o ujedinjenju Italije i koji su krajem 40-ih pokušali pokrenuti pobunu. Jedan od njih bio je vojvoda od Castromediana, koji je 1851. godine ušao u zatvor Castello del Carmine, jedan od najužasnijih na cijelom jugu. Vojvoda je ostavio detaljne memoare o ovom razdoblju, a oni su dragocjeni jer su do tada informacije o djelovanju Camorre u njezinim domenama bile oskudne, uglavnom zbog nepismenosti njezinih članova i političkog kaosa u Italiji. Po dolasku vojvode obukli su ga u uniformu i stavili mu lisice. Tamničar ga je vodio kroz smrdljive hodnike u sićušnu ćeliju s jednim rešetkastim prozorčićem visoko gore.
Dok se Castromediano zbunjeno osvrtao, ne shvaćajući što se događa, visok, elegantan muškarac u baršunastim hlačama i zlatnim satom na prsluku prišao mu je i vratio mu novčanik oduzet na ulazu. S tonom pretjerane uljudnosti, muškarac je izjavio da je on boss Camorre i da su oni, kao borci za slobodu Italije, oslobođeni davanja koje Camorra nameće svakom zatvoreniku, te da mogu računati na njegovu punu zaštitu. Dodao je i da je apsolutno sve u tom zatvoru, od ravnatelja do posljednjeg zatvorenika, pod njegovom potpunom kontrolom. Kasnije da je Castromediano shvatio da je to bio lukav potez. Novac mu je ipak iznuđen. Platio je pretjerane svote za hranu, tek nešto bolju od državnih kaša. I to nije bila jedina lekcija. Otkrića Vojvode zanimljiva su i nama, budući da je on opisao prvu Camoru u njezinu prirodnom okruženju, upravo onom u kojem je nastala, i to već nakon pojave sektaških obilježja. Ulični su lopovi završavali u zatvoru koji je pod starom vlašću, radi praktičnosti, gotovo legalno vodili najstariji zatvorenici. Tamo se u posljednjih nekoliko desetljeća razvio sustav te kriminalne sekte. Castromediano je počeo proučavati Camorru na najjednostavniji način, prateći novac. I prva stvar koja ga je pogodila bile su takse koje su naplaćivali na sve, do posljednje kore kruha i najjadnije krpe odjeće. Zatvorenici su morali iznajmiti čak i kutak za spavanje, koji se u zatvorskom žargonu zvao pizzo. Možda nije slučajno da ista riječ označava i mito ili zaštitnu taksu. Tko god bi odbio platiti, bio bi kažnjen. Kazna je varirala od premlaćivanja do žigosanja nožem ili čak ubojstva. Camorra je potrebe i prava svojih zatvorskih drugova, primjerice njihov kruh ili picu, pretvarala u usluge. Usluge za koje se na ovaj ili onaj način moralo platiti. Sustav Camorre temeljio se na moći pružanja tih usluga i uskraćivanja istih. Castromediano je također otkrio da su se kamoristi nazivali Napuljskim društvom časti i da su imali vlastiti tajni sustav komunikacije, čija je tablica za dešifriranje jednom zaplijenjena zatvoreniku. Ovaj je sustav bio dostupan samo višim rangovima. Vojvoda je bio svjedok iz suda Camorre, koji je na njegovo iznenađenje također imao sustav. Društvo časti nije se ograničavalo samo na ubijanje neželjenih, već je organiziralo pravi proces. Presuda je, međutim, bila objavljena na zidu zahoda, a optuženi o njoj ništa nije znao. Presude nisu donesene iz razloga pravde, već zbog razmatranja kodeksa časti u smislu u kojem ga je društvo časti razumjelo. Sporovi su rješavani na odobren način, najčešće dvobojem noževima. Zakletve i dogovori morali su se poštovati, nalozi slušati, a kazna prihvatiti kada je to bilo potrebno. Prema Castromedianovu svjedočenju, svaki dan u zatvoru netko je bio ranjen ili ubijen. Među kamoristima su cvali međusobna mržnja, zavist, svađe, tučnjave i ubodi nožem. Vrijedio je i koncept osvete, krvne osvete, za uvredu osobne časti kamorista. Tako je Vojvoda od Castromediana opisao državu u državi. Organizacija Camorre doista je ponavljala onu države, iako u grobnoj tami zatvora, isti zakoni, isti sudovi, isti porezi, ista moć novca nad svojim građanima. Kamoristi su poticali najdublje poroke, kockanje i alkoholizam, koji su uvijek najbolji način za zaradu. U zatvorskim hodnicima postojala je cijela bijedna ekonomija. Camorra je bila jedini vjerovnik kockara i pijanaca, a u podrumima su se čuli uzvici uličnih prodavača koji su trgovali masnim krpama i komadima ustajalog kruha. Kako je govorila stara kamoristička izreka, vadimo zlato iz buha. Osim toga, Camorra je monopolizirala i tržište krijumčarene robe. Čuvari su imali postotak od opskrbe knjiga, svijeća, odjeće i ništa nije stizalo bez njihova pristanka. Tako je zatvorska Camorra imala dvostruki poslovni model, osmišljen za vađenje zlata iz buha. S jedne strane iznude i porezi, s druge krijumčarena trgovina. Castromediano je također primijetio da su u napuljskim zatvorima bili zatvoreni razbojnici iz cijelog juga i svi su se nazivali kamoristima. Međutim, Vojvoda je primijetio razlike u dress codu koji su usvojili kamoristi iz različitih regija. Sicilijanci su obično preferirali crnu baršunastu odjeću, dok su se Napolitanci oblačili u jarke boje s upadljivim zlatnim dodacima i kapom fesko. Između Kalabrijaca i Napolitanaca obično su održavali neutralnost, ali ako bi zauzeli stranu, počelo bi strašno klanje. Međutim, unatoč svim neprijateljstvima i razlikama, budući sicilijanski mafijaši, napuljski kamoristi i kalabrijski endranghetisti sredinom 19. stoljeća nazivali su se članovima časnih društava. Njihov zajednički rječnik bio je znak zajedničkog podrijetla u zatvorskom sustavu kraljevstva dviju Sicilija. No ono što Castromediano nije mogao znati, budući da je bio u zatvoru, jest da je Camorra u tom trenutku već napravila svoje prve korake iz zatvora na ulice.
50. godina 19. stoljeća, unatoč svim represijama burbonske vlade, zahtjevi za promjenom su se nastavili. Ekonomija juga nastavila je sporo rasti, a velika većina robe prolazila je kroz Napulj. Između 1838. i 1852. godine izvoz žita povećao se 6 puta, a izvoz voća se udvostručio. Od 1832. do 1859. godine Napuljska luka obradila je ogromne količine trgovine. Samo između 1855. i 1859. luka je udvostručila svoju aktivnost. Kamora je naravno aktivno sudjelovala u svim poslovima. Zarađivala je novac ne samo kockanjem, krađom i prostitucijom, već je naplaćivala i poreze na robu koja je stizala u luku i prolazila kroz gradska vrata. Iznos koji su naplaćivali često je mogao doseći 10% vrijednosti same robe. Kontrolirali su i opskrbu hranom u gradu, a postojala je veza između seoskih i gradskih kamorista. Seoski kamoristi živjeli su u malim naseljima oko Napulja i nemilosrdno pljačkali poljoprivrednike na njihovim imanjima i na putu u grad. Na ulazima u grad počinjala je dominacija urbane kamore. Osim toga, u najsiromašnijim četvrtima kamoristi su zamijenili policiju. Snage reda jednostavno se nisu željele upuštati u najopasnija područja i povjerile su kamori održavanje reda. Već tada članovi društva uživali su neku vrstu političke carte blanche, koja se protezala na najkriminaliziranije četvrti. Ekonomski rast Napulja odvio se gotovo suprotno politici Ferdinanda II. Većina robe i kapitala dolazila je iz Njemačke, Francuske ili Švicarske. Tarife su sprječavale nove investicije i nove metode proizvodnje, a mnogi predstavnici srednje klase ovisili su o starom sustavu zapošljavanja u administraciji temeljenom na obiteljskom načelu. Tijekom cijele vladavine Ferdinanda II. Napuljsko društvo bilo je izuzetno nestabilno. Siromašni su bili prepušteni sami sebi i mogli su se nadati samo kamori, koja je time povećavala svoj utjecaj. Poznato je da se urbana kamora u Napulju sastojala od nekoliko sekcija, ponekad nazivanih lože, po jedna za svaku od 12 gradskih četvrti. Međutim, njezina glavna moć bila je koncentrirana u 4 četvrti donjeg dijela grada, odnosno u napuljskim slamovima. Šef kamorista ili capo società svake sekcije birali su njegovi kolege. Pored šefa sjedio je cantale ili blagajnik, kojemu je bio povjeren zadatak prikupljanja i preraspodjele novca društva. U svakoj četvrti postojao je vlastiti šef, capintrite, i mnogi mali šefovi bandi, pićoti. Najniža razina bio je pićoto di sgaro. Pravilo koje se protezalo na sve bio je zakon vječne šutnje u ophođenju s vlastima, kao i potpuna i kategorička zabrana bilo kakve komunikacije i zajedničkih aktivnosti čak i s bivšim predstavnicima pravosudnog sustava i vojske, bilo da se radilo o degradiranom vojniku ili otpuštenom sucu. Svatko tko je želio postati članom kamore morao je dokazati da ispunjava kriterije društva. Primjerice, postojala je zabrana za pasivne homoseksualce i za kandidate čija su supruga ili sestra bile aktivne prostitutke. Kandidati su također morali proći testove i biti promatrani od strane svojih nadređenih u društvu. Od njih se moglo zahtijevati da počine ubojstva ili nanesu ozljede. Ozljede su korištene kao kazna kako za strance, tako i za kamoriste koji su kršili pravila. Postale su najočitiji znak moći kamore u napuljskim slamovima. Jednom kad je novi član smatran spremnim, morao se zakleti na prekrižene noževe i boriti se u dvoboju s kamoristom odabranim ždrijebom. Ako bi novak pokazao svoju hrabrost, postao bi pićoto di sgaro, momak spreman za borbu, i pred njim je bio težak put da postane punopravni kamorist. Postati kamorist značilo je dobiti pristup ovlastima odlučivanja unutar društva i veći udio u prihodima od kriminalnih aktivnosti. U osnovi hijerarhije unutar kamore bilo je jedno načelo – eksploatacija. Kamoristi su nemilosrdno iskorištavali svoje mlade pićoti di sgaro, čiji je život opisan kao pun teškog rada, poniženja i opasnosti, koje su morali podnositi u nadi da će u nekom trenutku biti promaknuti u kamoriste. Jedan od najčešćih testova karaktera za pićota di sgara bilo je služenje kazne za kazneno djelo koje je počinio visokorangirani član društva. 10 godina zatvora. To je bila cijena koju se moglo platiti za mogućnost da se postane kamorist. Međutim, rangovi u kamori bili su fleksibilni. Nije bilo definiranih rokova. Velika većina članova sekte bila je nepismena, pa u napuljskom društvu časti nije bilo pisanih zakona. Svi običaji i pravila prenosili su se usmeno, mijenjajući se ovisno o vremenu i mjestu.
vlastu, volji nadređenih i odlukama donesenim na sastancima. Često su se zaobilazili legendarnom metodom koja je zapravo postala posjetnica Camorre, borbom noževima ili zumpata, koja je bila važan element obreda inicijacije, igrala je ulogu mehanizma za rješavanje sporova među članovima Camorre i služila je kao sredstvo za hijerarhijski rast u organizaciji. To jest, najhrabriji i najsposobniji Picciotto di Sgarro mogao je brzo napredovati u hijerarhiji izazivanjem nadređenih u borbu i pobjedom u dvoboju. Borbe noževima bile su posebna kultura Camorre i zaslužuju da se o njima detaljnije govori. Osim funkcije napredovanja u rangu pobjedom nad protivnikom u poštenom dvoboju, borba nožem imala je i funkciju viteškog turnira i služila je za demonstraciju neustrašivosti i prezira prema boli. Nož je postao glavno oružje kamorista ne samo zato što je bio idealan za skrivanje, već i prema drevnom principu zapamćenom još iz vremena starog Rima. Što je kraće oružje, to je hrabriji njegov vlasnik. Ovaj dvoboj, koji je obavljao toliko funkcija, nazivao se zumpata. Podrijetlo pojma zumpata dolazi od riječi zompa, što znači skok ili nalet, dijalektalne varijante talijanske riječi salto. Učenje borbe nožem počelo se u napuljskim slamovima već od djetinjstva, koristeći drvene modele ili jednostavno skupljene štapiće, a zatim se nastavilo u zatvorskim kriminalnim sveučilištima. Obuku novaka povjeravali su majstorima, obično Picciotima di Sgarro ili starim kamoristima, koji su mladim gangsterima objašnjavali kako napadati i braniti se prema svim pravilima viteškog mačevanja. Viteški kodeks Camorre zabranjivao je sudjelovanje u ovim dvobojima visoko rangiranim članovima organizacije, Capo Società i Capintrite, dok su obnašali svoje dužnosti bivšim kamoristima i članovima Camorre starijim od 60 godina. Također je zabranjivao izazivanje na dvoboje časti policijskim doušnicima, pasivnim homoseksualcima i onim kamoristima koji su dopuštali svojim majkama, sestrama ili djeci da se prostituiraju. Osim toga, pravila su zabranjivala bez odobrenja Capo Società izazivanje u dvoboj članova društva nižeg ranga u hijerarhiji Camorre. Povijest nam je sačuvala imena nekih majstora zumpate. Vjerojatno je najpoznatiji bio legendarni Capo Società iz 40. godina 19. stoljeća Agnello o Aussela, koji je stekao neslužbenu titulu kralja zumpate. O Aussela se bavio kupnjom neprodanih dobara burbonske vojske, pretežno konja, i doslovno je uništio sve one koji su premašivali cijene na aukcijama, postavši monopolist na tržištu konja. Uspio je i brzo napredovati u hijerarhiji i odmah postati capo, preskačući fazu Capintrite. Da bi to učinio, pod lažnim izgovorom, izazvao je Capintrite iz 4/4 dvoboj noževima i sve ih porazio. No ubrzo je O Aussela optužen za kršenje pravila Camorre. Imenovao je Capintrite organizacije svog tjelohranitelja, bivšeg vojnika. Osim toga, optužen je i za prodaju oružja razbojnicima koji su djelovali na seoskim cestama, što je također bilo zabranjeno pravilima i kao posljedica toga smijenjen je s dužnosti. Tada je O Aussela izazvao svog nasljednika na zumpatu, ali budući da prema pravilima Camorre Capo Società nije mogao sudjelovati u zumpati, izazov je odmah odbijen. Odmah nakon toga O Aussela je nestao iz Napulja i njegov se trag izgubio. No priča postaje još zanimljivija, njegova se žena proglasila udovicom i potraživala muževljev udio na tradicionalan način, izazivajući na dvoboj genoveškim mačevima, oružjem kamorističkih žena, ženu novog bosa. No borba se iz nekog razloga nije održala i ovdje treba spomenuti još jedan zanimljiv aspekt života napuljskog društva časti. Kamorističke žene imale su gotovo jednaka prava kao i muškarci. Nakon smrti supružnika, žena je mogla potraživati ne samo njegov novac, već i njegov status. Postojale su čak i ženske bande i zasebna vrsta ženske borbe nožem, ali sve se to odnosilo samo na ugledne žene. Camorra se, jedinstvena među društvima časti, otvoreno bavila prostitucijom i vođenjem bordela i općenito je imala vrlo tolerantan stav prema tom pitanju. Za razbojnike koji su se bavili takvom djelatnošću postojala je čak i posebna riječ ricotari, a prostitutke koje su pripadale kamoristima bile su označene ožiljkom na obrazu. Zanimljivo je i da biti prostitutka nije značilo nemogućnost izlaska iz kruga. S uspješnim brakom s kamoristom žene su jednostavno prestajale raditi i vraćena su im prava. I valja reći da su žene odigrale ne sekundarnu ulogu u budućim događajima, koji su doslovno promijenili povijest ne samo cijele Camorre, već i same Italije. Tako se krajem 50. godina 19. stoljeća u napuljskim slamovima formirala moćna kriminalna organizacija s vlastitim zakonima i dobro razvijenom aktivnošću. Camorra je doslovno vladala Donjim gradom, zapravo ne brinući se o službenim vlastima. No, u svibnju 1860. Giuseppe Garibaldi iskrcao se na Siciliju i započeo kampanju za ujedinjenje Italije.
Kraj starog burbonskog režima bio je neizbježan, a u ljeto iste godine u Napulju se doznalo da su garibaldinske trupe uspjele na Siciliji i da se pripremaju za iskrcavanje na talijanskom kopnu kako bi marširale na sjever. 26. lipnja Napolitanci su saznali koje će mjere poduzeti burbonska monarhija kao odgovor na invaziju. Na zidovima kuća bili su izvješeni plakati koji su proglasili suvereni zakon, u kojem je kralj Franjo II utvrdio da će kraljevstvo dvije Sicilije prestati biti apsolutna monarhija i prijeći u ustavnu monarhiju. Već je bila formirana vlada sastavljena od liberalnih domoljuba, proglašena je amnestija za sve političke zatvorenike, a zastava će biti talijanska trobojnica crvena, bijela i zelena, nadvišena grbom burbonske dinastije. Ubrzo su stanovnici shvatili da je Garibaldijeva ekspedicija stavila Franju u očajnu situaciju i da se burbonska država kolebala. Dan objavljivanja suverenog zakona postao je crni dan za napuljske policajce, godinama se policija bojala i prezirala kao korumpirani instrument represije. Sada su se našli politički bespomoćni, s gotovo sigurnošću da bi svakog trenutka mogla započeti borba za kontrolu ulica. Navečer tog dana, kada su se pojavili plakati suverenog zakona, skupina ljudi iz najsiromašnijih ulica otišla je u Via Toledo kako bi izviždala policajce. Vlasnici trgovina spustili su rolete i očekivali najgore. Imali su dobre razloge za strah, masovni neredi redovito su se događali u Napulju i uvijek su bili popraćeni pljačkama. Ozbiljni problemi počeli su sljedeći dan, kada su se na ulicama okuple dvije gomile rojalista i domoljuba, skandirajući slogane. Među gomilom uočena je figura koju su novine opisale kao obučenu poput razbojnice, ukrašenu vrpcama i zastavama, s društvom slično odjevenih žena koje su mahale maramicama. Bila je to Sangiovanara. Sumnjalo se da je Sangiovanara izazvala nerede dijeleći jeftini alkohol iz svoje taverne i aktivno vodeći domoljubnu propagandu. Sangiovanara, ključna figura u neredima ljeta 1860. godine, bila je vlasnica bogate taverne u centru grada i pukom slučajnošću rođakinja tadašnjeg bossa Camore Salvatorea de Crescenze, o kojem ću kasnije govoriti. Na ulicama su izbili masovni neredi, gomile su pritiskale policajce, dvije su osobe ubijene i samo je dolazak konjaničke jedinice spriječio daljnje pogoršanje situacije. Svima se činilo da je to samo uvod u nadolazeći teror. Bojeći se najgoreg, policajci na konjima tog su dana napustili Napulj, spašavajući svoje živote. Sada se nitko nije mogao suprotstaviti gomili, organizirane bande, naoružane do zuba, naizmjenično su ulazile u policijske postaje, kradući dokumente i paleći ogromne vatre. Napuljska policija prestala je postojati. No u podne, na opće iznenađenje, nastupilo je neko primirje. Razbojnici su doista pretukli neke uhvaćene policajce, ali umjesto da ih linčuju, predali su ih vojsci. Oko vatri u blizini policijskih postaja čuli su se pljesak, smijeh i ples, a ulični su dječaci rezali policijske uniforme i dijelili komade kao suvenire. Nije to izgledalo kao pobuna protiv monarhije, već kao narodna fešta. No najneočekivanije je bilo to što nije bilo pljačke. Ustanici iz siromašnih četvrti predali su novac i vrijedne predmete pronađene časnicima vojske ili župnim svećenicima. Skupina siromašnih čak je otišla na ulice i pozvala trgovce da otvore trgovine, uvjeravajući ih da samo žele protjerati burbonske policajce, a ne opljačkati. Bili su to vrlo čudni dani. No ubrzo su događaji krenuli još fantastičnijim putem. Večer prije napada na policijske postaje, kralj Franjo II žurno je imenovao novog prefekta policije, odvjetnika po imenu Liborio Romano. Bio je dužan Burboncima. Početkom 50. godina, kao i svi liberalni domoljubi, bačen je u zatvor. Međutim, zbog zdravstvenih razloga, 60-godišnjak je pušten i dopušteno mu je da se vrati u Napulj. I sada je došlo njegovo vrijeme da vrati dugove. Povjeren mu je zadatak vođenja policije, a to je bio najteži posao od svih. Nekoliko sati nakon što je preuzeo dužnost, Romano je pokrenuo jednu od najhrabrijih inicijativa u povijesti policije. Ponudio je Camori priliku da se rehabilitira u policiji. Šefovi Napuljskog društva časti spremno su prihvatili ovu ponudu i ubrzo su kamoristi s kokardama i trobojnim vrpcama, crvenom, bijelom i zelenom bojama talijanske zastave, prikačenim na prsa ili kapu, počeli patrolirati teritorijem. Kao rezultat toga, Napulj nije opljačkan, a Liborio Romano postao je heroj. 23. srpnja, na njegov dan sveca, proslavljen je vatrometom i povorkom s lampionima. Romanova je politika bila toliko učinkovita da su mnogi kamoristi kasnije regrutirani u novu nacionalnu gardu. Rizikantno ljeto između pada burbonskog režima i dolaska Garibaldija
Proteklo je mirno kao što nitko nije ni pomislio. Iznimna uloga Camorre u napuljskoj drami završila je u Torinskim novinama, novom glavnom gradu Italije. Jedan je časopis istaknuo događaj objavljujući portrete bossova Camorre. Jednog od njih, Salvatorea de Crescenzoa, već sam spomenuo, i on je bio važna osoba. Rođen 1822. godine u obitelji postolara, 1849. godine prvi je put osuđen i zatvoren zbog teških tjelesnih ozljeda, te osumnjičen za ubojstvo drugog zatvorenika. 50. je proveo u zatvoru, izlazeći samo na kratka razdoblja, a posljednje uhićenje prije nego što se njegov portret pojavio u tisku bilo je u studenom 1859. godine. De Crescenzo je bio poznat i kao pravi majstor zumpate, a sada kao pravi narodni heroj. I dok je na jugu Garibaldi činio čuda domoljublja za cijelo kraljevstvo uz pomoć šačice dobrovoljaca, u Napulju je izvana izgledalo da se dogodilo čudo, čak i prije njegova dolaska, a novine su pisale: iskupljen Camorre, kriminalni bosovi shvatili su pogrešan put kojim su krenuli. Međutim, tamo gdje se susreću mase, organizirani kriminal i politika, čuda ne postoje, barem ne besplatno. Zapravo, dogovor između liberalnih domoljuba i kamorista protiv Bourbona bio je sklopljen mnogo prije Garibaldijevog dolaska, nekoliko godina prije početka oslobođenja. Skupina domoljuba tajno je stigla u Napulj s ciljem svrgavanja burbonske monarhije. Mnogi od tih zavjerenika pridružili su se tajnoj organizaciji Odbor za red, a sredinom 50. godina sklopljen je tajni dogovor između pokreta za ujedinjenje Italije i Camorre. Domoljubi su dobro poznavali Napulj i znali su da bez podrške Camorre, a time i mase, bilo koja politička revolucija neće uspjeti. Međutim, nisu se svi domoljubni vođe složili s ovom taktikom, niti svi kamoristi. Ali u burbonskoj policiji i sama duboko infiltrirana Camorrom procurile su informacije da je boss Salvatore de Crescenzo bio jedan od onih koji su pristali na dogovor. Prema svjedočenjima, na prvom tajnom sastanku zavjerenika s bossovima iz Sjene stvari nisu išle dobro. U početku su se kamoristi grubo izražavali prema dobro odjevenim domoljubima, optužujući ih da zanemaruju potrebe siromašnih, i odmah su im jasno dali do znanja da im neće dopustiti da sami pobiru plodove revolucije. Nakon toga, kamoristi su se prihvatili posla. Da bi se izazvala domoljubna pobuna protiv burbonske monarhije, trebalo je mnogo novca. Za početak, tražili su nagradu od 10.000 dukata za svakog bossa. Prema modernim procjenama, s vrlo približnim izračunima, bosovi su tražili $170.000 za svakog bossa za pomoć u svrgavanju burbonske države. Ipak, domoljubi su nevoljko prihvatili uvjete društva časti i isplate su počele stizati. Ali priprema se odužila i nije ušla u fazu aktivnih akcija. Lukavi bosovi preferirali su ucjenjivati domoljubne zavjerenike, prijeteći da će sve ispričati burbonskoj policiji ako ne dobiju više novca. Stvari za napuljske domoljube izgledale su vrlo sumorno kada se 1859. godine situacija iznenada promijenila dovršetkom prve faze ujedinjenja Italije na sjeveru. To je nekako promijenilo pravila igre. Rat između policije i Camorre ušao je u novu fazu i počele su masovne racije u njihovim četvrtima. Mnogi kamoristi, uključujući Salvatorea de Crescenzoa, poslani su na zatvorske otoke kod talijanske obale krajem studenog 1859. godine. Nakon ovog sukoba, savez s Odborom za red više se nije činio samo kao izgovor za ucjenu, već i kao vrlo obećavajući posao. Garibaldijev napad na Siciliju u svibnju sljedeće godine i donošenje suverenog zakona doveli su situaciju do vrhunca. Kao što se sjećate, akt je proglasio amnestiju za zatvorenike, a oslobođeni bosovi bili su nestrpljivi da se osvete policiji. Razlog zbog kojeg je naoružana gomila koja je napala policijske postaje pokazala tako izvanrednu samodisciplinu bio je taj što su gotovo svi bili kamoristi koji su sklopili dogovor s domoljubima nekoliko godina ranije. Sangiovanara je bila ključna figura, u njezinoj se taverni održavali tajni sastanci, a ona je pomogla zatočenim domoljubima da iznesu poruke iz burbonskih zatvora. Ali Borio Romano imao je najizravnije veze s Camorrom. Prvo, njegov otac je bio karbonar, isti mason iz 20. godina koji je bio u zatvoru zbog svojih uvjerenja. Drugo, i on je bio zatvoren iz političkih razloga, kratko, ali ipak. Stoga je vrlo vjerojatno da su Romano i Napuljsko društvo časti djelovali u dogovoru od samog početka i zajedno planirali uništenje napuljske policije i njezinu zamjenu kamoristima. Na kraju krajeva, točni detalji dogovora, koji je nedvojbeno sklopljen između razbojnika i domoljuba, nisu važni. Kao što će događaj u Napulju uskoro pokazati, pakt s vragom uvijek je pakt s vragom, bez obzira na to što je napisano sitnim slovima.
Posljednji kralj Burbonske dinastije napustio je Napulj 6. rujna 1860. a sljedećeg jutra Garibaldija je na kolodvoru dočekala oduševljena gomila, među kojom su se nazirali baršunasti prsluci i sjajni zlatni lanci. Liborio Romano podijelio je Garibaldijevu slavu. Veliki prijatelj Camorre prvi je stisnuo Garibaldiju ruku na peronu napuljske stanice. Zajedno su se zatim popeli u kočiju i prošli kroz slavljeničku gomilu s kamoristima koji su pucali u zrak i razmetali se trobojnim kokardama. Nakon toga u Napolju je uspostavljena privremena vlast koja je vladala u Garibaldijevo ime dok je on pripojio ostatak kraljevstva. Za Camorru je to bio pravi startni signal. Željena kokarda, dobivena u ljeto 60. postala je državna dozvola za iznudu, a nakon obnove privremene vlade više nisu trebali skrivati svoje prave motive. Kada su postali policajci, na neko su vrijeme prestali biti kamoristi i postali pravi spasitelji Napulja. Ali kada se sve vratilo u normalu, ponovno su postali kamoristi, ne prestajući biti policajci. Krijumčarenje i iznuđivanje postali su isplativiji nego ikad. Camorra je doslovno preuzela kontrolu nad cijelim gradom. Svi ulazi i izlazi, luke, tržnice, sve što je stizalo u grad kontrolirali su oni, od lučke robe iz Afrike do sira iz najbližeg predgrađa. Državni carinski prihodi srušili su se u jednom danu. Legalnim carinicima prikupljeno je samo 25 soldi, dovoljno samo za kupnju nekoliko pica u najbližoj tratoriji. Camorra je pronašla i nova područja utjecaja. Nakon dolaska Garibaldija i uspostave privremene vlasti, deseci tisuća ljudi osjećali su se bespomoćno. Državne institucije preplavile su gomile molitelja svih vrsta. Bilo ih je toliko mnogo da su se ministri i administratori morali probijati kroz hodnike. A na početku reda pred vratima ureda uvijek su bili kamoristi koji su odlučivali tko će podnijeti molbu za posao, ugovor ili mirovinu. Došlo je do toga da su neki ministri održavali sudske rasprave okruženi kamoristima. Među tim ministrima bio je nedvojbeno Liborio Romano. Tako, čak ni pod Burboncima Camorra nije imala takve mogućnosti, ali blagostanje nije moglo trajati vječno. 1. listopada 1860. građani Napulja jednoglasno su glasali za pripojenje kraljevstvu Italije. Ubrzo nakon ovog plebiscita Garibaldi se odrekao svoje privremene diktature i predao katastrofalni kaos koji je stvorio Liborio Romano privremenoj vlasti, koja je upravljala integracijom Napulja u kraljevstvo Italije. Čovjek zadužen za rješavanje policijske krize u Napulju bio je još jedan talijanski domoljub s juga, još jedan veteran burbonskih zatvora po imenu Silvio Spaventa. Nepotkupljivi Spaventa koji je služio gotovo 10 godina i pušten je tek 1859. nije želio imati ništa s Camorrom. Ako ga je blaga vlada Liboria Romana učinila miljenikom donjeg grada, oštre represije Spavente donijeli su mu mržnju. Prva masovna uhićenja članova Napuljskog društva časti dogodila su se već 16. studenog 1860. Zaplijenjena je velika količina oružja i policijskih uniformi. Salvatore de Crescenzo, miljenik tiska, ponovno je zatvoren. Tamo je nastavio svoj uspon na vrhove kamorističke hijerarhije, a 2 godine kasnije, ujutro 3. listopada 1862. upravo na pragu zatvora Vikarija, de Crescenzo će biti ubijen od strane svojih neprijatelja. No čak i kad je de Crescenzo bio u zatvoru, Camorra se nije namjeravala predati pod pritiskom Spavente. U noći 21. studenog 1860. kamoristi su napali prefekturu, nadajući se da će osloboditi svoje vođe iz ćelija. Spaventa je odgovorio još brutalnijom serijom pretraga i uhićenja tijekom božićnih praznika, a u siječnju 1861. protiv njega je održana ulična demonstracija, nakon čega je uslijedila peticija s 1000 potpisa koji su tražili njegovu smjenu. Ignorirajući svoju nepopularnost, Spaventa je odgovorio novim uhićenjima. No ono što je najviše iritiralo kamoriste bilo je to što je Spaventa zabranio članovima nacionalne garde da nose uniformu kada nisu bili na dužnosti. Za kriminalce infiltrirane u nacionalnu gardu ova zabrana značila je nemogućnost korištenja sile policijske uniforme za iznudu. Osveta je bila brza. 26. travnja 1861. bijesna gomila sastavljena od 10 kamorista provalila je u zgradu ministarstva vičući smrt Spaventi. Umjesto njega ubijen je jedan časnik dok je Spaventa uspio pobjeći. Sljedećeg dana pojavio se u prepunom kafiću i otišao na premijeru predstave, pokazujući da se ne boji Camorre.
Međutim, neke je lekcije naučio. 3 mjeseca kasnije, nepotkupljivi Spaventa našao se upleten u izuzetno neugodnu, ali istodobno tipično napuljsku priču. Blizu njegove kuće dogodilo se ubojstvo policajca, čije su veze s Camorom bile svima poznate. Ubojica je brzo pronađen. Bio je to neki Demata koji je, zahvaljujući zaštiti utjecajne osobe, ubrzo pušten. A ta se utjecajna osoba pokazala kao sam Silvio Spaventa. Demata je bio član Spaventine osobne garde. Govorilo se da ga je Spaventa koristio za zastrašivanje politički opasnih novinskih redakcija i premlaćivanje novinara koji su odbijali suradnju. Dakle, čini se da je čak i nepotkupljivi Spaventa pao pod napuljske običaje. Očito je da je društvo časti izvuklo važnu lekciju iz svega što se dogodilo tijekom krize između burbonskog režima i osnutka Ujedinjene Italije, lekciju o traženju najkorumpiranijih političara. Međutim, valja napomenuti da se u tom razdoblju Camorra nije uspjela integrirati s državom. Ostala je država u državi. To se dogodilo uglavnom zbog njihove pohlepe i rascjepkanosti. Stare su se uprave, birajući između kazni, poreza i prijetnji Camorre, uvijek priklanjale kriminalcima. Novi političari sa sjevera pak nisu htjeli prihvatiti takvu situaciju. Spaventa je bio prvi u dugom nizu onih koji su pokušali boriti se protiv Camorre u njezinu uporištu. Tako se tada nisu uspjeli ekonomski uklopiti u politiku, kao što su to učinila njihova sicilijanska braća. Vlada se nije oslanjala na njihova ulaganja za potporu gospodarstvu, a nisu imali ni znanje kako lobirati za svoje kandidate. Glavna aktivnost i profit Camorre ostali su svi oblici ilegalnih iznuda, kockarnice i prostitucija. U 19. stoljeću nije uspjela izaći iz sjene. Ova je posebnost ograničila rast Camorre, ali je ipak bila previše jaka da bi bila potpuno uništena. Razdoblje nakon ujedinjenja Italije predstavlja drugu fazu postojanja Camorre, koja je trajala otprilike do početka 20. stoljeća, a karakterizira je stalno napredovanje Camorre u mnogim sektorima napuljskog društva. U ovom pola stoljeća Napulj i jug počeli su još više zaostajati za ostatkom Italije. Tržište je bilo preplavljeno protokom robe iz Francuske i Velike Britanije, što je uništilo lokalne industrije svile i lana. Državni su se porezi udvostručili, ali većina prikupljenih poreza i akumuliranog kapitala bila je namijenjena ulaganjima u brzo rastuću industriju sjevera. Siromaštvo je ostalo endemično, a u gradovima su izbijale epidemije kolere. U zatvorima je i dalje postojala gusta mreža razbojnika, koja je ostala žarište kriminala. Vlasti se nisu previše brinule o reorganizaciji zatvorskog sustava i upravo su se iz popravnih ustanova Camorra redovito opskrbljivala svježom krvlju. U tom je razdoblju Camorra počela istraživati nova ekonomska područja, sudjelujući prvi put izravno u preprodaji konja i sve više se infiltrirajući u visoko društvo. Preferirana metoda širenja poroka i užitaka bile su kockarnice koje su postajale sve privatnije i profinjenije, s većim ulozima i ljepšim okruženjem. Sami kamoristi sada su se pokušavali oblačiti kao ugledni ljudi. Ako su 60. godina njihovi baršunasti prsluci, zlatni lanci, ožiljci i tetovaže služili za zastrašivanje. Pred kraj stoljeća visoko rangirani kamoristi bili su nerazlučivi od uglednih građana. Skrivali su tetovaže i nastojali ne pokazivati borbene rane. U napuljskom gospodarstvu sve su više dominirale općinske narudžbe za obnovu mnogih najstarijih gradskih četvrti, čiji je novac završavao u bezdanim džepovima političara i njihovih kriminalnih prijatelja. I upravo zbog toga izbijale su epidemije kolere i bolesti uzrokovane nehigijenskim uvjetima. U tom pogledu vrijedan je spomena i štrajk kočijaša koji se dogodio u kolovozu 1893. godine. Bijes gomile izazvan je prijedlogom da se proširi gradska tramvajska mreža, te je 3000 kočijaša započelo nasilan ulični prosvjed koji se poklopio s domoljubnim demonstracijama protiv ubojstva nekoliko talijanskih radnika na jugu Francuske. Ubrzo su im se pridružili socijalisti, anarhisti i gladna gomila iz Donjeg grada i počeli su sukobi s policijom, tijekom kojih je slučajno ubijeno 8-godišnje dijete. Za uspostavu reda pozvana je čak i vojska. Pravi uzrok nereda nije naravno bio pravedni gnjev poštenih radnika. Među kočijašima je bilo mnogo kamorista koji su pak imali mnogo političkih prijatelja, a ti su političari imali neka pitanja za središnju vladu u Rimu. Prvo, ljudi sa sjevera željeli su iz nekog razloga lukrativni tramvajski ugovor povjeriti belgijskoj tvrtki, a ne uglednim napolitancima. Drugo, prijetilo im je da će izgubiti kontrolu nad programom obnove siromašnih četvrti, započetim upravo nakon epidemije kolere. Tako se ponovno suočavamo s uobičajenim obrascem. Neki posebno pohlepni političari sklapaju dogovore s onima koji kontroliraju mase i valja napomenuti da ponovno pobjeđuju. Neredi i smrt djeteta prisilili su Rim na ustupke. U početku je kočijašima rečeno da neće biti tramvajske reforme, no nakon što su se svi razišli, izvorni planovi su obnovljeni točno onako kako je to služilo Napulju.
Belgijski je savjetnik već bio na putu prema jugu, financiranje za beskonačnu obnovu siromašnih četvrti nastavilo se, a Camorra je zadovoljno trljala ruke, dobivajući svoj dio od svih ugovora. No, dolazilo je 20. stoljeće. Italija je ulazila u drugu epohu. Pojavio se centralizirani bankarski sustav, započela je brza industrializacija. Fiat u Torinu počeo je proizvoditi automobile 1899. a Pirelli je počeo proizvoditi automobilske gume 1901. godine. U sljedećim godinama talijanski su se gradovi ispunili bukom i svjetlom. Automobili, električni tramvaji, robne kuće, kafići, kina i nogometni stadioni. U politici su reforme bile na dnevnom redu. Sve više ljudi postajalo je pismeno i dobivalo pravo glasa. Socijalistička stranka, iako još uvijek mala, bila je dovoljno jaka da dobije ustupke u parlamentu. 1913. godine u Italiji će se održati prvi opći izbori na kojima su zakonom svi odrasli muškarci imali pravo glasa. Dogodila se i revolucija u području masovnih medija. Novine su nicale kao gljive, njihove su se naklade povećavale, a novinari su počeli tražiti senzacije i otkrivati tajne. Za Camorru je to bio pravi izazov. Kao što se sjećate, ona se temeljila na činjenici da je većina njezinih članova bila nepismena i bezuvjetno je vjerovala u bajke o braći Osso, Mastroso i Carcagnoso, koje su im pričali nadređeni. I u bliskoj budućnosti Napuljsko društvo časti moralo se suočiti s bitkom u organiziranijem i demokratskim društvu, gdje je javno mnijenje oblikovalo političke odluke koje su određivale sudbinu kriminalaca. Još jedna kobna okolnost bila je pojava socijalističke stranke. Liberali nikada nisu pokušavali privući mase politički nepismenih siromašnih, orijentirajući se na drugu klasu. Socijalisti su pak počeli Camorri oduzimati pažnju siromašnih četvrti. Bez njihova dopuštenja započele su velike ulične demonstracije radnika, a socijalističke publikacije poticale su na osudu korumpiranog i trulog sustava. Nakon pobune kočijaša, pažnja svih stanovnika Italije okrenula se Camorri. Stoga je 1900. godine komisija pod vodstvom Giuseppea Sareda krenula iz Rima u Napulj s ciljem istrage o mračnim poslovima juga. U rujnu 1901. Saredo je javnosti predstavio izvješće na 200 stranica o kojem vrijedi detaljno govoriti. Blagostanje Camorre prema inspektoru bilo je posljedica činjenice da su dužnosnici bili zauzeti borbom za položaje, a ne brigom o građanima. Camorra se, po njegovom mišljenju, dijelila na visoku i nisku. S niskom je sve bilo jasno, bili su to ti isti nepismeni stanovnici 4/4. No visoka Camorra bio je novi fenomen. U 40 godina nakon ujedinjenja na ugovorima i društvenim klubovima izrasla je cijela generacija elegantno odjevenih kamorista i njihova vlastita mreža u visokom društvu, koja je nudila bilo kakvu uslugu u bilo kojem sektoru društva. Bilo je ljudi od povjerenja Camorre kojima se moralo plaćati, kao što se nekada plaćalo za zrak i mjesto za madrac u kutu ćelije. Izvještaj je imao učinak bombe i izazvao je žestoke rasprave u društvu, iznoseći na vidjelo ono što je ranije bilo poznato samo na napuljskim ulicama. Ako su prije samo Napolitanci znali što znači ožiljak na lijevom obrazu privlačnog mladića, sada je cijela Italija shvatila da to uopće nije posljedica pada s konja u djetinjstvu. Dapače, u tom trenutku Camorri nisu oduzeti samo sektaški principi. Počeo je masovan odlazak Talijana iz zemlje. Samo iz Napulja u prvih 6 godina 20. stoljeća otišlo je otprilike 400.000 ljudi. Preostali su bili i dalje nepismeni. 42% odraslih Napolitanaca nije znalo čitati prema popisu iz 1901. godine. No industrializacija, koja je stigla i na jug, nudila im je stabilan posao i sindikate u kojima su imali priliku dati svoj glas ne Camorri, već socijalistima koji su obećavali ne strah i iznude, već status i stvarna rješenja. No posljednji je pečat ovoj fazi Camorre stavio slučaj Cuocolo, koji su njujorške novine nazvale suđenjem stoljeća. Ujutro 6. lipnja 1906. policija je provalila u stan u ulici Leonarda da Vincija u centru Napulja. Tamo su pronašli tijelo bivše prostitutke Marije Cutinelli, umrle od 13 uboda nožem. Policija je odmah posumnjala na zločin iz strasti i odmah je započela potragu za suprugom žrtve, Genarom Cuocolom. Cuocolo je pronađen sljedeći dan, ali i on je bio mrtav. 47 uboda nožem i razbijena lubanja. Iz prirode rana bilo je jasno da je ubojstvo počinjeno s divljačkom okrutnošću. Otkrilo se da je Cuocolo doista bio bivši član Napuljskog društva časti, a njegova zaslužna supruga radila je u jednom od kamorističkih lučkih lokala. 5 visokih časnika, uključujući velikog Enrika, tadašnjeg vrhovnog bosa Camorre,
Uhićeno je, ali protiv njih nije bilo čvrstih dokaza. Brojni svjedoci potvrdili su da su petorica navečer Cvokolovog ubojstva večerali u restoranu udaljenom nekoliko stotina metara od mjesta zločina. Veliki Enrico i njegovi prijatelji pušteni su gotovo odmah nakon uhićenja, na veliko ogorčenje napuljske javnosti. Karabinjeri su preuzeli slučaj, a početkom sljedeće godine pronašli su dragocjenog doušnika, mladog trgovca konjima, okorjelog lopova i kamorista po imenu Gennaro Abatemaggio. Nije bio prvi kamorist koji je prekršio kodeks šutnje, ali ne samo da ga je prekršio, doslovno je istražiteljima i javnosti otkrio cijeli sustav Camorre. Karabinjerima je ispričao da je presudu Cvokolu donio sud Napuljskog društva časti. Cvokolo, primatelj ukradene robe, naredio je izvjesnom Luigiju Areni pljačku, a kada je Arena donio vrijedne stvari, Cvokolo ga je predao policiji. Arena je iz kažnjeničke kolonije na otoku Lampedusi napisao pismo starijem kamoristu tražeći pravdu. Na sudu Cvokolo je osuđen na smrt, a zadatak izvršenja presude pripao je velikom Enriku. On je angažirao 6 ubojica koji su ubili Cvokola i njegovu ženu. Sam Abatemaggio je sve to znao jer je služio kao kurir velikog Enrika i osobno je vidio kako su ubojice nakon djela donijeli bosu krvavi nakit iz stana Kutinelijevih. Slučaj se postupno obogatio novim likovima, čije se postojanje činilo nevjerojatnim. I ne, to nisu bili ulični lazarone, već ugledni ljudi, čak i poznati u gradu, koji su, kako se pokazalo, davali lihvarske zajmove aristokratima uništenim kockanjem, monopolizirali tržište konja i primali postotak od gotovo svakog posla u gradu. Visoka Camorra pokazala se javnosti u svojoj veličini. U tisku se čak pojavio naziv za njih ubojice u bež rukavicama. Rukavice su tada bile simbol buržoazije. Nije iznenađujuće što je, na kraju, da bi se Camorra izvela pred sud za ubojstvo Gennara Cvokola i Marije Cutinelli, trebalo 4 godine i 9 mjeseci istrage i pravne pripreme. 1908. godine na jugu Italije dogodio se razorni potres koji je nakratko odvratio pozornost od slučaja. Umrlo je otprilike 80.000 ljudi, a preživjeli su počeli masovno migrirati u novi svijet. Konačno, u ožujku 1911. u Viterbu, malom gradu između Rima i Firenze, započelo je suđenje Cvokolu. Abatemaggio je govorio i govorio, a svaka njegova riječ bila je željno zabilježena. U međuvremenu, svjedočenje samog Enrika također je bilo senzacija. Bio je šarmantan i elokventan čovjek. Uopće nije bio poput onoga kako se zamišljalo bosove Camorre. Ukupno je ispitano otprilike 800 svjedoka. Suđenje se odvijalo vrlo napeto, dugo, s tučnjavama, uvredama i stalnim odgodama. No 8. srpnja 1912. 41 optuženik u slučaju ubojstva Cvokola ponovno je pozvan u pretrpanu sudnicu Viterba kako bi saznali svoju sudbinu. Ukupno su osuđeni na više od 4 stoljeća zatvora. Najznačajnije nakon suđenja u Viterbu bilo je to što je Camorra, kao organizacija koja je postojala i prije ujedinjenja Italije, zapravo nestala. Nekako su Gennaro Abatemaggio i prethodni pravosudni presedan, koji je pomogao stvoriti okončali povijest Napuljskog društva časti. Istraga je konačno pokazala koliko je jaka veza između policije i Camorre, a ovaj put su policajci svjedočili protiv svojih bivših prijatelja. I ta je snažna veza poslužila upravo kao najistinitije svjedočenje. Većina ispitivanih policajaca tvrdila je da je Camorra u obliku u kojem su je svi poznavali sada bila sjećanje na prošlost. Njezini sektaški principi bratstva i kodeksa šutnje više nisu funkcionirali u modernom svijetu. Postupno se pretvarala u rascjepkane skupine u kojima je vladala zakon jačeg. Slijepa poslušnost nadređenima, samo zato što su bili nadređeni, nestala je. Ne, kamoristi su nastavili raditi ono što su radili. Štitili, iznuđivali, vodili bordele, ali su to činili neovisno jedni od drugima, djelujući u koaliciji na teritorijalnoj osnovi ili se boreći prema tom principu. Camorra kao sustav u trenutku čitanja presude u slučaju Cvokolo praktički više nije postojala. Veliki Enrico bio je posljednji koji je pokušao oživjeti napuljsko društvo časti prema starim šemama. Nakon njegova uhićenja sve se raspalo. Camorra se nije uspjela nositi s modernizacijom Napulja. Mogli su nositi bež rukavice, ali ožiljke na licu nisu uspjeli sakriti. Legenda o Camorri kaže da su se, nedugo nakon presude Cvokolu, navečer 25. svibnja 1915. godine, nekolicina preostalih članova Camorre sastali u podzemnom baru u četvrti Sanità i zauvijek raspustili društvo časti.
Na početku Prvog svjetskog rata riječ Camorra praktički je nestala iz upotrebe. U novim pjesmama o kriminalnom svijetu napolja počelo se govoriti o razbojnicima zvanim guapi, što je bilo povezano s osobnim uspjesima u kriminalnom području u njihovoj četvrti, a ne s aktivnostima kriminalne sekte. Dolazak fašizma 1922. godine zapravo je okončao urbanu Camorru u Napulju, prisilivši preostale kriminalce da se sakriju u prigradskim područjima Kampanije. Mussolinijev totalitarni režim uništio je organiziranu ilegalnu aktivnost i oštro je suzbijao gdje god je bila osumnjičena. 26. svibnja 1927. Benito Mussolini održao je jedan od najvažnijih govora u svom životu, govor Uzašašća, kako je nazvan. U njemu je izjavio da je kraj dominacije organiziranog kriminala u Italiji neizbježan. Do 1932. poduzete su mjere bez presedana za njegovo uklanjanje, gurajući de facto kriminalce u udaljene seoske kutke. Ali tada je Duce bio previše zauzet da bi se bavio kriminalcima. Kult militarizma i pripreme za imperijalistički rat odvratili su pozornost. Tako su na početku Drugog svjetskog rata mnogi bivši kamoristi, migrirajući u obližnja sela, počeli kontrolirati tržnice voća i povrća, proizvodnju duhana i trgovinu u luci. Drugim riječima, uspjeli su se integrirati čak i u fašistički sustav moći, zadržavajući ipak malu sferu utjecaja. Nije se moglo govoriti o konačnoj pobjedi nad organiziranim kriminalom, kako je obećao Mussolini. Od 1935. do 1942. punih 7 godina, talijanske su vojske sudjelovale u Drugom svjetskom ratu, donoseći smrt i razaranje u Etiopiju, Albaniju, Francusku, Grčku i Rusiju. 1943. godine smrt i razaranje vratili su se na poluotok s osvetničkom bijesom. 25. srpnja Mussolini je uhićen, a saveznici su se već iskrcali na Siciliju. Cijelu je godinu Italija postala bojno polje, tonući u još jednu kaotičnu epizodu svoje povijesti, u kojoj su, kao što je poznato, glavni protagonisti uvijek najlukaviji i najbeskrupulozniji. Rat i kasnije oslobođenje izazvali su rađanje gigantskog crnog tržišta. Još jednom geografski položaj Napulja išao mu je u prilog. Većim dijelom rata bio je najvažnija luka u Italiji za dolazak kolosalne količine namirnica za savezničke vojske. Ovaj je protok istovremeno bio spas grada i njegovo prokletstvo. U travnju 1944. zapanjujuća količina, gotovo 45% vojnih tereta s oružjem i hranom bila je ukradena. Nepismeni napuljski guapi, koji su dominirali svojim uskim ulicama, ostvarivali su tolike ogromne profite da ih nisu mogli ni izračunati. Došlo je do toga da su vagali vreće novca, odnosno doslovno, platit ću ti 3 kilograma novčanica od 1000 lira. Ratna razaranja, klasne razlike izgubile su značenje, a na vlasti su bili oni koji su mogli zagrabiti veći dio, čak i ako ga nisu znali izbrojati. Najpoznatije crno tržište postala je Via Vesuvio, gdje se na otvorenom izlagalo sve što je ukradeno od saveznika. Ako ste znali kako i koga pitati, mogli ste čak kupiti i oružje. Među imenima poznatih guapa pojavila su se prezimena poput Giuliano, Pio, Vittorio i Salvatore, koja u naše vrijeme označavaju Camorru. 1943. postala je nulta točka novog razdoblja razvoja napuljskog društva časti. Iskustvo stečeno tijekom razdoblja oslobođenja dalo bi odgovore novoj generaciji na pitanja koja njihovi prethodnici nisu uspjeli riješiti. No, to je bila urbana grana Camorre. Nakon povlačenja saveznika i do 50. godina, seoski su kamoristi ojačali svoje položaje u ruralnim područjima Kampanije, regulirajući opskrbu povrćem, voćem i drugim poljoprivrednim proizvodima. U istom je razdoblju Italija konačno prebrodila poslijeratnu krizu i ljudi su imali priliku dobro se hraniti. Kroz napuljsko veleprodajno tržište Vasta prolazilo je otprilike 30% talijanskog izvoza voća i povrća, dok su drugi dijelovi Italije mogli jamčiti sezonsku trgovinu jedne ili dvije specijalizirane kulture. U izuzetno plodnim unutrašnjim dijelovima Napulja uzgajale su se obilno tijekom cijele godine sve zamislive prehrambene biljke. Svježe rajčice, tikvice, krumpir, breskve i limuni koji su godišnje stizali iz regije vrijedili su otprilike 16 milijardi lira, što je ekvivalentno otprilike 300 milijuna dolara po današnjim cijenama. Još 12 milijardi lira, 220 milijuna dolara, dolazilo je od oraha, lješnjaka, kikirikija, grožđica, smokava i drugih suhih proizvoda. Međutim, unatoč svom bogatstvu, veleprodajno tržište Napulja predstavljalo je sumoran prizor. Redovi oštećenih hangara već tijekom rata u kojima su se neuredno nagurali kamioni s robom. Tržište su opsluživala samo nekoliko zapuštenih ureda i par bankarskih podružnica.
Na okolnim ulicama nije bilo ni teleprintera ni telefona. Poslovi, koliko god veliki bili, sklapani su na stari način, na uličnim pločnicima, s kampanijskim veletrgovcima koji su stizali skupim sportskim automobilima iz svojih sela. 1955. godine zaboravljena riječ kamora stidljivo se ponovno pojavila u tisku, a razlog je naravno bilo senzacionalno ubojstvo i kasnije suđenje koje je nazvano suđenjem Nove Kamore. Pasquale Simonetti, jedan od veletrgovaca s tržnice Vasta, bio je porijeklom iz Nole, malog grada blizu Napulja. Pasquale je bio krupne i visoke građe, zbog čega su ga zvali Veliki Pasquale. Velikog Pasqualea su pogodila 2 metka nepoznatog napadača i umro je od krvarenja po dolasku u bolnicu. Takve priče u ruralnim područjima nisu bile rijetke i da nije ubijen u centru Napulja, vjerojatno nitko ne bi obratio pažnju osim lokalnih novina. No, napuljski novinari počeli su kopati i pronašli mnogo zanimljivih činjenica. Pasquale je uživao ugled okorjelog krijumčara i više puta je bio tužen za kriminalne aktivnosti. Ali ni to nije bilo neočekivano. Njegova je mlada supruga privukla pozornost. Mlada udovica po imenu Assunta Maresca čekala je Pasqualeovo dijete. U obitelji su je zvali Pupeta, što je značilo lutkica, i taj joj je nadimak vrlo dobro pristajao. Davala je dirljive intervjue u kojima je govorila o njihovim velikim osjećajima. A 4. listopada 1955. 2,5 mjeseca nakon ubojstva njezina voljenog, trudna Pupeta stigla je sa svojim vozačem na napuljsko veleprodajno tržište. Tamo se u tom trenutku nalazio još jedan poznati trgovac voćem i povrćem, Antonio Esposito, poznat kao Veliki Toni iz Palme Kampanije. Očito je izbila svađa, tijekom koje je Pupetin vozač pobjegao, a zatim je započela pucnjava. Pupetin je automobil bio izrešetan mecima, a sama neutješna udovica pucala je sa stražnjeg sjedala, zatim je izašla iz automobila i pobjegla. Velikog Tonija pogodilo je 5 metaka i umro je. Tijekom istrage, Pupeta je privukla veliku pažnju. Cijela je zemlja čekala nove fotografije nesretne mlade ljepotice i pokušavala razotkriti prave razloge ubojstva. Na sudu je izjavila: ubila sam iz ljubavi i priznala da je pucala na Velikog Tonija, jer joj je na samrtnoj postelji Veliki Pasquale rekao da se Veliki Toni dogovorio s drugim trgovcem, Antonijom Tutelom, poznatim kao Boss, da eliminiraju Velikog Pasqualea. Za sentimentalni dio publike ovo je bila ljubavna priča, ali za pronicljivije bio je to banalan obračun bandi za moć. Novine sa sjevera započele su široku raspravu o Novoj Camori, postupno se počela nazirati prava narav Pupete. Prvo, nije bilo jasno koliko je ljudi sudjelovalo u toj pucnjavi. Izašlo je na vidjelo da je u automobilu, osim pobjeglog vozača, bio i 16-godišnji Pupetin brat, Ciro, za kojeg se jako brinula. Balistička pretraga nije dala rezultate. Na tom je mjestu, već od rata, sve bilo posuto mecima i nije bilo načina da se utvrdi istina. Optužba je pretpostavila da je Pupeta vrlo lako mogla voditi vatrenu skupinu koja je došla posebno kako bi eliminirala Velikog Tonija. Drugo, Pupetu su izravno pitali ima li njezina obitelj nadimak. Neko je vrijeme izbjegavala pitanje, ali je zatim s ponosom odgovorila: moju obitelj zovu E-lampe, što znači svjetlucave oštrice. Obitelj Maresca bila je poznata po svojoj žestini, a njezin nadimak odgovarao je slavnoj kriminalnoj povijesti klana Camore. Treće, unatoč mladoj dobi, Pupeta je već imala problema sa zakonom zbog nasilja, ali je žrtva iz nekog razloga povukla prijavu. Četvrto, otkrilo se da je nedugo prije ubojstava održana večera za 50 uzvanika, kojoj su prisustvovali i Veliki Pasquale i Veliki Toni. Očito, kako bi sklopili posao, ali očito je nešto pošlo po zlu. Slučaj Pupeta otkrio je talijanskim građanima novi svijet organiziranog kriminala u kojem u biti nije bilo ničeg novog. Savez Pupete i Velikog Pasqualea bio je spoj starog kriminalnog klana s perspektivnim guapom, a svijet kampanijskih trgovaca voćem nije bio vođen obiteljskim strastima, kako je Pupeta željela uvjeriti javnost, već hladnim proračunima i kriminalnom diplomacijom. Njezina kasnija svjedočenja još su više razotkrila način na koji se vodilo seosko poslovanje. Ona je Velikog Pasqualea nazvala predsjednikom cijena krumpira. Bio je čovjek koji je određivao veleprodajne cijene na tržištu i Veliki Toni iz Palme Kampanije opisan je kao predsjednik cijena. Svaki od njih kontrolirao je opskrbu određene vrste povrća i redovito su se sastajali na tržištu kako bi se dogovorili. Za kupce takav neučinkovit sustav jamčio je konstantne cijene i neprekinute isporuke. U zamjenu za svoje usluge Veliki Pasquale primjerice primao je madzetu od 100 lira za svakih 100 kg krumpira.
Prema svjedočenjima mogao je poslati na tržište do 50 kamiona krumpira dnevno, što je iznosilo otprilike 750.000 kilograma i tako zarađivao do $12.000 po modernim cijenama u dobrom danu. I to ne računajući profit od iznuda poljoprivrednicima. Kasnije se otkrilo da Nova Camorra nije zauzela samo nišu povrća. Tržište stoke također je bilo pod njihovom kontrolom, a njegovo se središte nalazilo upravo u Noli. Tako se sredinom 50. godina pojavila nova slika Camorre. Većina uglednih ljudi koji su se predstavljali imali su luksuzne kuće, poslugu, tjelohranitelje. Imali su restorane, luksuzne automobile i osobne krojače. Pasqualeov ujak, koji je odslužio 20 godina u Sjedinjenim Državama, provodio je vrijeme gubeći ogromne svote u kasinima. A Pasqualeov ubojica bio je sin bivšeg gradonačelnika njegova grada i vodio je potpuno legalan posao u nekoliko gradova Italije. Pupeta je na kraju osuđena na 18 godina zatvora zbog namjernog ubojstva velikog Tonija. O njoj će biti snimljeno nekoliko filmova, a 80. godina tumačit će je Mussolinijeva unuka. Tako 50. godina kamoristi još uvijek nisu skupili dovoljno novca i nisu stekli dovoljno utjecaja da reguliraju nešto više od cijena krumpira. Bila je to djelatnost bez ureda, temeljena isključivo na usmenim dogovorima. No, operacije Camorre već su bile velikog opsega i, kao i u prethodnom stoljeću, nisu se mogle razvijati bez neke političke zaštite. Paralelno, u tom je razdoblju Urbana Camorra postupno počela jačati svoj utjecaj u krijumčarenju. 1961. godine slobodna luka Tanger u Sjevernoj Africi, kroz koju je prolazio glavni promet krijumčarenog duhana, zatvorena je, a Napulj se ponovno našao kao glavna vrata ne samo za Italiju, već i za Europu. Još uvijek nije postojala snažna kriminalna organizacija sposobna ugušiti konkurenciju, a Napulj je odmah preplavljen rijekama krijumčara svih vrsta, Sicilijanaca, Genovežana, Korzikanaca i Marsejezana. No upravo je sicilijanska mafija promijenila pravila igre krijumčarenja općenito, a za Camorru posebno. Zbog velike konkurencije, sada je pobjeđivao samo onaj tko je modernizirao svoje sheme, imao uspostavljene veze s brodarskim tvrtkama, brze glisere i plaćao dužnosnike na kopnu. Krijumčarenje je prestalo biti amaterska aktivnost. Započeli su ratovi za podjelu sfera utjecaja. Camorra je u tom trenutku bila pod pritiskom Sicilijanaca i Marsejezana. Prvi su regrutirali najveće kamoriste u mafiju, a drugi su se bojali poslovati s Napolitancima, koji su bili preblizu mafijašima. Početkom 70. godina, nakon duge borbe, Sicilijanci su istisnuli Francuze s tržišta. Nedugo prije toga, Sjedinjene Države uspješno su provele operaciju French Connection, koja je teško pogodila Marsejezan, lišivši ih njihovih tvornica heroina. Tako su sredinom 70. Talijani definitivno preuzeli napuljsko tržište krijumčarenja i trgovine drogom. Tijekom tog razdoblja između mafijaša i kamorista stvorile su se snažne obiteljske veze temeljene na dinastijskim brakovima i ulozi djece kao kumova, padrini, koji su u doslovnom smislu postali članovi obitelji. Veliki napuljski krijumčari službeno su inicirani u mafiju. Najmanje 2 mafijaške obitelji u Kampaniji, koje će imati ulogu u budućnosti, stvorene su uz dopuštenje Palerma. Jedna od njih nalazila se u samom gradu i bila je okupljena oko velike obitelji Zaza o Mozzarella, uključujući ludog Mikea Zazu. Druga se temeljila u Maranu, malom gradu na sjevernoj periferiji Napulja. Marano je bio dom čovjeka koji je 1955. pucao na velikog Pasqualea iz Nole. Rođaci ubojice, braća Valjeta, sada su vladali gradom i bili su inicirani u mafiju. Tako su nove mafijaške obitelji u Kampaniji naslijedile 2 glavne kriminalne tradicije Napulja. Ludi Mike Zaza predstavljao je Urbanu Camorru, rođenu iz crnog tržišta tijekom Drugog svjetskog rata. Braća Valeta bili su onaj tip kamorista koji su se dugo bavili kontrolom opskrbnih ruta iz ruralnih područja do gradskih tržnica. Dakle, u nekom smislu, otvaranje mafijaških podružnica u Kampaniji bilo je i vrlo značajan povratak u prošlost. Prvi put od vremena starog napuljskog društva časti, jedinstvena organizacijska struktura pokrivala je i urbanu i ruralnu Camoru. Širenje trgovine krijumčarenim cigaretama i bliske veze između sicilijanskog i napuljskog kriminalnog svijeta pogodovale su mafiji Camorri. I ne prvi put u povijesti samo značenje riječi Camorra doživjelo je transformaciju. Nekada, ako se koristila, odnosila se na male lokalne bande ili mreže krijumčara ili čak na pojedinačne guape. Sada su kamoristi sve više bili dužnosnici mnogo većih skupina, sa širim rasponom kriminalnih aktivnosti i većom financijskom sofisticiranošću. Uspjeh je bio zapanjujući.
Prema jednoj procjeni, krajem 70. godina godišnji promet ilegalnog poslovanja s cigaretama u Kampaniji iznosio je otprilike 48,6 milijardi lira. To je ekvivalentno otprilike 215 milijuna dolara po modernim cijenama, a neto dobit bila je između 20 i 24 milijarde, odnosno između 88 i 106 milijuna američkih dolara. 1977. karabinjeri su pronašli ludog Mikea Zazu s knjigovodstvenom knjigom prema kojoj je krijumčarenje duhana mafije Camorre donosilo impresivnih 150 milijardi lira godišnje. Procjenjuje se da je između 40 i 60 tisuća ljudi u regiji Kampaniji pronašlo posao u sektoru krijumčarenja duhana. No, za Sicilijance Napolitanci nisu bili jednaki. Ako su mafijaši skrupulozno poštovali sve zakone, kamoristi odrasli na ulicama Napulja teško su održavali prestiž organizacije. Ludi Mike i ostali napuljski krijumčari nikada nisu izgubili reputaciju skliskih ljudi u mafijaškom okruženju. Prema svjedočenju suradnika pravde Tomasa Buscette, imali su prevarantski mentalitet i bili su skloni varanju. 1978. godine procvat krijumčarenja duhana usporen je, jer je međunarodni sporazum omogućio vlastima da progone krijumčare u međunarodnim vodama. Te godine zapljene cigareta dosegle su vrhunac. No do tada je trgovina krijumčarenom heroinom otvorila novo, unosnije i mnogo kontroverznije poglavlje u povijesti talijanskog kriminalnog svijeta. Tako su se u desetljeću od 1970. do početka 80. godina u organizacijskoj strukturi Camorre dogodile globalne promjene. Prvo, ostala je podjela na urbanu i ruralnu Camoru, koje su djelovale paralelno, ali ipak zajedno. Drugo, kamoristi su uspostavili snažne veze sa Sicilijom. Treće, ovladali su krijumčarenjem na novoj razini, što bi bilo nemoguće bez veza s političkom sferom potpuno drugačije kvalitete. 1970. godine talijansko poslijeratno ekonomsko čudo iscrpilo se i zemlja je ušla u dugu krizu. Jug se vratio u razdoblje propadanja. Nakon masovne industrializacije i urbanizacije, s masovnim preseljenjem stanovništva u regiju, Napulj je postao još veći nego prije i ponovno je bio siromašan grad, zatvoren u sebe. Svake godine izbijale su epidemije hepatitisa, a 1973. čak i kolere. Nezaposlenost je rasla, kao i nepovjerenje stanovništva u vladu. Vlast je u tom trenutku bio tipičan zamršen sustav u kojem su odluke donosili zastupnici različitih frakcija, od kojih je glavna bila kršćanska demokracija. U taj se sustav uklopila i Camorra, koja je trebala oprati svoje rastuće prihode od krijumčarenja droge. Nova Camorra učila je iz pogrešaka 19. stoljeća. Moderne bande brzo su počele diverzificirati. Kupovale su velike površine zemlje, opskrbljivale voćem i povrćem državne institucije, gradile tvornice za preradu hrane, upravljale tvornicama cementa, osnivale građevinske tvrtke i gradile stambena naselja, vodile noćne klubove i ilegalne kockarnice, te kontrolirale i trgovinu drogom. I osim toga, ovo razdoblje karakterizira pojava novog lica na sceni kriminala u Kampaniji, bez čijeg poznavanja se ne može nastaviti pripovijedanje. Govori se o Raffaelu Cutolu, osnivaču i vođi nove organizirane Camorre, NCO, možda najveće kriminalne organizacije u povijesti Italije. Od sada pa nadalje nazivat ću je jednostavno NCO. Prema procjenama policije, na vrhuncu svog razvoja 1980. godine NCO je brojala 7000 članova. Cutolo je gotovo cijeli svoj život proveo iza rešetaka. Njegova zatvorska karijera započela je 1963. godine, kada je u dobi od 21 godine osuđen na 24 godine zatvora zbog pucnjave na muškarca. Cutolo je gotovo pregazio 4 žene, kočeći u posljednjem trenutku. Prolazni vatrogasac je intervenirao kako bi ih obranio, a Cutolo je pucao na njega. Otežavajuća okolnost bila je ta što je Cutolo pripadao poznatoj kamorističkoj obitelji u četvrti, iako nije bio bogat. Iz Poggiorealea poslan je u zloglasni zatvor Poggioreale i upravo je tamo Cutolo razvio svoju ideju o velikoj kriminalnoj organizaciji. 1978. godine prebačen je iz Poggiorealea u psihijatrijsku bolnicu i nakon nešto više od mjesec dana pobjegao je razbivši zid bolnice dinamitom i vrativši se na slobodu. Međutim, krajem 70-ih ponovno se vratio iza rešetaka, nastavljajući voditi svoju organizaciju izravno iz zatvora. Cutolo je primijenio nepogrešive metode koje je koristila zatvorska Camorra 19. stoljeća. Nadimak profesor, tijekom zatočeništva pročitao je sve dostupne knjige o staroj Camorri. U biti, Cutolo je izgubljenoj mladeži depresivnog Napulja, koja se okupljala u bandama, ponudio istu stvar koju su nudili i njegovi prethodnici, osjećaj pripadnosti sustavu. No, on se temeljio naravno na prijateljstvu i časti.
Mnoge je rituale preuzeo od članova Ndranghete, koji su bili zatvoreni s njim i čuvali tradicije prošlosti, budući da je Ndrangheta, kao što se sjećate, nekada bila dio stare zatvorske kamore i također potječe od jednog od 3 španjolska brata. U NCO-u je postojao pravi kult ličnosti profesora, koji je on vješto održavao. Cutolo je pisao jednostavne pjesme i eseje u kojima je promišljao o časti, prijateljstvu i smrti, te romantizirao sliku herojske smrti za zajednički cilj. I doista, u razdoblju procvata NCO-a, tisuće njegovih vojnika bez oklijevanja bi ga slijedilo u smrt. Sudionici Cutolove organizacije nazivali su se podčasnicima. NCO se bavila svim vrstama ilegalnih aktivnosti, od trgovine drogom i krađe kamiona do preusmjeravanja poljoprivrednih subvencija Europske ekonomske zajednice i infiltracije u državne građevinske projekte. No glavni alat utjecaja ostala je iznuda, reket. Cutolovim reketom upravljali su ljudi od povjerenja, uključujući njegovu stariju sestru Rozetu, koja je bila jedna od najutjecajnijih ženskih šefica Kamore. 1978. Cutolo je poslao svoje počasnike u bitku, koja se pretvorila u najkrvaviji rat u povijesti kriminalnog svijeta Napulja, rat protiv sicilijanske mafije. Nakon svog senzacionalnog bijega iz psihijatrijske bolnice, profesor je regrutirao 100 novih mladih sljedbenika, reorganizirao strukturu, značajno ojačao sustav reketa i nametnuo svim drugim kamorističkim organizacijama da plate taksu od 20.000 lira za svaku kutiju krijumčarenih cigareta iskrcanih u regiji. To je značilo samo jedno: težio je postati apsolutni vladar cijelog kriminalnog svijeta Kampanije. I sve je to, u profesorskom stilu, bilo u skladu s tradicijom Napuljskog društva časti. NCO je morao voditi križarski rat za oslobođenje regije od sicilijanskog utjecaja. Sicilijanci sa svojom mafijom bili su prepreka na putu blagostanja. Nova obitelj, NF, prva je formirana od mafijaških klanova koji su se udružili kako bi se oduprli Cutolu. Zatim su im se pridružili i kamoristički klanovi. Tako je započeo veliki rat između 2 naoružana tabora, NF i NCO. Veličina vojski bila je apsolutno bez presedana u cijeloj dugoj povijesti organiziranog kriminala u Kampaniji, kao što je bio bez presedana i opseg krvoprolića. Otprilike 1000 ljudi poginulo je u 5 godina. Bitka u Kampaniji početkom 80-ih bila je vrlo zbunjujuća jer je NF bila labav savez, a ne jedinstvena organizacija. Na nju su djelovali mnogi čimbenici. Neki su sudionici izlazili iz igre, sklapali saveze, raspadali se, umirali, a izvana ih je pritiskao mafija. Struktura NF-a općenito se može svesti na njezina 2 središnja sudionika, klanove Giuliano i Valletta, koji su predstavljali 2 vrste vođenja kamorističkih poslova karakteristične i danas. Giuliano, nastanjeni u luksuznoj kući u ulici Forsella, u centru Napulja, bili su ljubitelji raskošnog luksuza koji svoje korijene vuče iz baršunastih prsluka i zlatnih lanaca njihovih predaka. Karijera obitelji započela je na poslijeratnim crnim tržištima. Njihove metode zarade bile su urbane, klađenje, ulaznice za Napoli, trgovina drogom, krađe, proizvodnja krivotvorina i sve vrste zaštite. Područje sjeverno od grada bilo je dom skupini mirnijih kamorista, koji su također postali dio NF-a. Bio je to Marano, malo poljoprivredno središte koje je Kamora davno odabrala. Upravo je odande, kao što se sjećate, potjecao ubojica velikog Pasqualea iz Nole. Njegovi rođaci, Lorenzo, Gaetano, Angela i Ciro Valletta, postali su nevjerojatno bogati tijekom procvata krijumčarenja duhana. Njihova farma, okružena drvećem, bila je mjesto svih najvažnijih sastanaka tijekom rata između Cutola i NF-a. Valletta su preferirali skroman javni imidž. Njihovo je bogatstvo bilo ogromno i balansiralo je na granici između legitimnog posla i kriminala. Klan je zarađivao građevinarstvom i krijumčarenjem, imovinom i iznudom, poljoprivredom i prevarama. Tako je NF odražavao svu tradicionalnu raznolikost organiziranog kriminala u Napulju. 1980. dogodio se još jedan ključni događaj u povijesti moderne Kamore. Potres 23. studenog, čiji je epicentar bio u planinama istočno od Napulja u Kampaniji. Umrlo je gotovo 3000 ljudi. Ovaj tragični događaj bio je prava prekretnica za Kamoru, a posebno za organizaciju Raffaellea Cutola. To je uglavnom bilo zbog posebne prirode njegova odnosa s talijanskom političkom klasom. Najtipičniji motiv talijanske socijalne politike bila je distribucija brojnih subvencija, mirovina i ugovora jugu. Umjesto globalnog rješavanja stambenih problema i potreba građana, sva su se ta sredstva raspršila kroz mrežu korupcije, a za doista ozbiljna pitanja koja su zahtijevala ulaganja novca ostalo je vrlo malo.
Potres je razotkrio bolesti kampanije. Prestižne nove zgrade izgrađene novcem središnje vlade urušile su se poput kula od karata. Cijelo krilo jedne od državnih bolnica u selu Sant'Angelo dei Lombardi srušilo se na zemlju, uzrokujući smrt 10 ljudi. Bilo je očito da je u ovom i mnogim drugim slučajevima raspodjela ugovora i poslova pravim ljudima bila prioritetnija od izgradnje čvrste zgrade prema svim pravilima. Za obnovu nakon potresa u kampaniju su potekle rijeke financija. Pohlepni su se političari požurili zaraditi. Broj općinskih vijeća za obnovu neprestano je rastao, kao i broj opasnih zgrada. Unaprijed ću reći da je 1990. 10 godina nakon potresa, 28.000 ljudi od otprilike 50.000 pogođenih i dalje živjelo u hitnim kamp kućicama. Naravno, kamoristi svih frakcija nisu mogli ostati ravnodušni na tako unosan dio. Epizoda koja je otkrila vezu Camorre s građevinarstvom bio je slučaj Cirilo. Ciro Cirilo, kršćanski demokrat, preuzeo je odgovornost za upravljanje ogromnim sredstvima namijenjenim za obnovu kampanije od strane vlade. Nedugo nakon toga, navečer 27. travnja 1981. otela ga je napuljska kolona crvenih brigada talijanske krajnje lijeve organizacije. Nije to bio prvi politički atentat ljevičarskih radikala i svi su dobro znali što će se dogoditi nakon toga. Telefonski poziv s preuzimanjem odgovornosti za otmicu i zahtjevom za otkupninom. Cirilo je bio središnja figura u mračnim makinacijama i znao je mnoge tajne, tako da njegova kandidatura uopće nije bila slučajna. Radikali su građanima otvarali oči na pohlepu političara zbog potresa. Cirilove šanse da preživi ovu kušnju bile su vrlo male. Vlasti su službeno zadržale politiku odbijanja pregovora s političkim otmičarima. Narodni sud crvenih brigada osudio je Cirila na smrt. Bio je osuđen na propast, kao i prethodni oteti. No 24. lipnja 1981. Cirilo je pušten, a brigadisti su objavili da su primili otkupninu od 1.450 milijuna lira. Ministar unutarnjih poslova s ogorčenjem je odbacio verziju da je Cirilo pušten za novac, tvrdeći da je oslobođen bez pregovora. U sljedećih 12 godina šokantna istina o ovoj senzacionalnoj otmici i čudesnom oslobađanju tako važne osobe kao što je Cirilo polako će izlaziti na vidjelo. Kao što ste vjerojatno pretpostavili, vlasti su pregovarale ne s ljevičarskim radikalima, već sa svojim uobičajenim prijateljima, posebno s novom organiziranom Camorrom Raffaellea profesora Cuttola. Priča se odvijala otprilike ovako. 16 sati nakon Cirilovog nestanka, nekoliko je ljudi posjetilo Raffaellea Cuttola u zatvoru. Među njima su bili tajni agent unutarnje obavještajne službe, lokalni gradonačelnik iz Cirilove frakcije i Bleki Casillo, vojni zapovjednik NCO-a i Cuttolova desna ruka. Nakon tajnog razgovora dogovorena je otkupnina znatno niža od one koju su zahtijevale crvene brigade, a Cuttolo je trebao iskoristiti svoj utjecaj za oslobađanje Cirila. Casillo je cijelo to vrijeme nastavio voditi vojne operacije na teritoriju Napulja. Na kraju otkupnina je plaćena, a dragocjeni Cirilo je pušten. Slučaj Cirilo pokazao je dubinu propadanja talijanske države 80. godina. Državna su tijela pregovarala s ljevičarskim teroristima preko posredništva najveće kriminalne organizacije u zemlji. U pregovorima je sudjelovao dugi popis likova, od agenata tajnih službi do sitnih kamorista. I što je Cuttolo dobio, osim poštovanja, država mu se obraća za pomoć i još jednog premještaja u još blaže uvjete. Dobio je dio kolača od poslijeratne obnove. Nisu pronađeni izravni dokazi za to, ali su istrage utvrdile da su poduzetnici bliski NCO-u, uključujući profesora Roberta Sina, dobili ugovore vrijedne 67 milijardi lira za izgradnju kuća u području Avellina. Drugi su kamoristi počeli s poslijeratnom obnovom čak i prije početka slučaja Cirilo. 11. prosinca 1980. samo 2 tjedna nakon potresa, gradonačelnik pogođenog grada blizu Napulja ubijen je jer je pokušao spriječiti tvrtke povezane s organiziranim kriminalom da dobiju ugovore za uklanjanje ruševina potresa. Potres je dakle dodao još jedan aspekt sukobu između NCO-a i NF-a. Međutim, slučaj Cirilo pokazao se presudnim iz drugog razloga. Doveo je do konačnog poraza Raffaellea profesora Cuttola. Talijanska vlada počela je gledati na Cuttola kao na premoćnog i previše nezgodnog saveznika.
18. ožujka 1982. 11 mjeseci nakon Cirilove otmice, u komunističkim novinama pojavio se navodni dokument Ministarstva unutarnjih poslova, koji je sadržavao potpune informacije o pregovorima koji su doveli do Cirilovog oslobađanja. Pismo se pokazalo lažnim, ali mnogo toga što je sadržavalo bilo je istinito. Takva istina da je pokrenula službenu istragu o Cirilovom oslobađanju i pregovorima. Vrlo vjerojatno, autor ovog opus magnusa bio je profesor koji je želio upozoriti pohlepnu vlast. Ako mu ne daju što želi, sve će ispričati. Ali stvari nisu išle kako je on predvidio. Iz ugodnih uvjeta u kojima se hranio jastozima i šampanjcem, odmah je prebačen u zatvor na otoku gdje je izgubio operativni kontakt sa svojim podređenima. A na poluotoku NF je započela čišćenje. Prvo su eliminirali građevinskog poduzetnika koji je upravljao ekonomskim krilom NCO-a, zatim su pogodili nezamjenjivog Blackeya Cassila, Kutolovog vojnog zapovjednika. U siječnju 1983. Cassilo je raznesen eksplozijom automobila bombe u Rimu. Ove akcije NF-a imale su dvostruko značenje. Prvo, pokazati Cutulu da ga vlada više ne treba. Drugo, okončati profesorove težnje da ujedini sve kamorističke bande. Iako sam profesor nije mogao znati da njegov pad znači kraj nove organizirane Kamore, njegov utjecaj na razvoj Kamore teško je precijeniti. Pod njegovom vladavinom Kamora je dosegla razinu bogatstva i utjecaja usporedivu s organizacijama Kalabrije i Sicilije. Profesor je bio jedan od glavnih razloga zašto je Italija svjedočila usponu dviju potpuno novih kriminalnih organizacija, nove obitelji u obliku ujedinjenih klanova. Dobivši regiju u svoje ruke, odmah su započele unutarnje borbe, a prvi sukobi dogodili su se u Maranu u domu klana Valeta. 10. lipnja 1984. 4 su automobila jurila centrom Marana, žestoko pucajući jedni na druge mitraljezima i pištoljima. Ubijen je prolaznik. Karabinjeri su, prateći put automobila, stigli do imanja Valeta. Kuća je bila izrešetana mecima. Napad je vodio Antonio Bardellino, poznati kamoristički šef. Bardellino je bio uspješan militant klana Valeta, ali tijekom rata s NCO-om njihovi su se stavovi razdvojili. Na inzistiranje mafije, Valeta se nisu aktivno miješali u borbu protiv profesora, dok je Bardellinova skupina pretrpjela glavni udar. Namjera Valeta bila je čekati da profesor i Bardellino unište jedni druge, nudeći im priliku da očiste situaciju. Kada je Bardellino shvatio da je rat s Valeta neizbježan, vratio se kući iz svoje baze za trgovinu drogom u Meksiku, posebno kako bi vodio svoje ljude u ovom napadu, a nakon uspjeha vratio se, ostavljajući kampanju protiv Valeta u rukama svog glavnog saveznika, Carminea Alfierija, poznatog jednostavno kao Mr. Zlo. Alfieri je bio porijeklom iz Nole i na početku rata bio je pozvan da se pridruži novoj organiziranoj Kamori. Kada je odbio, profesor mu je ubio brata. Nakon toga Mr. Zlo udružio je snage s novom obitelji. Alfieri se pokazao još nemilosrdnijim od Bardellina. Njegov prvi veliki napad na saveznike Valeta postao je jedno od najbrutalnijih ubojstava u povijesti talijanskih bandi. Krajem kolovoza 1984. na središnjoj ulici blizu Ottaviana zaustavio se dotrajali turistički autobus iz kojeg je izašlo 14 ubojica naoružanih mitraljezima, sačmaricama i pištoljima. Mirno su sišli niz stepenice autobusa i počeli pucati na muškarce koji su igrali karte. 8 je ljudi umrlo. Klub je, kako se otkrilo, bio uobičajeno okupljalište lokalnih saveznika Valeta, klana Galasso, čiji je vođa bio još jedan kamorist iniciran u mafiju. Ovo je bio tako bolan udarac prestižu mafijaša da su mnogi Sicilijanci požurili zatvoriti svoje poslove u kampaniji. Rat protiv Valeta učinio je mistera Zlo Alfierija najmoćnijim kamoristom u kampaniji. No, on je naučio lekcije od obje strane, i od Sicilijanaca i od profesora, i nije pokušavao nametnuti centraliziranu kontrolu i kult ličnosti. Kamora pod Alfierijem postala je konfederacija i kako je kasnije objasnio njezin šef, svi su ostali autonomni. Nismo bili kao sicilijanska mafija. Svaka je skupina imala svog bosa i mogla je djelovati onako kako je bilo korisno za njezin posao. Alfierijeva moć osigurala je određenu ravnotežu u nestabilnom kampanijskom okruženju. Iako je karta organiziranog kriminala u regiji postala rascjepkanija, 1983. godine postojalo je 12 kamorističkih organizacija u kampaniji. 5 godina kasnije, 1988. bilo ih je 32. Međutim, fragmentacija nekih klanova Kamore sredinom 80-ih nije značila da je Kamora općenito postala manje moćna. Naprotiv, takva je teritorijalna fragmentacija pomogla kamoristima da dublje prodru u političke i ekonomske sustave. 1987. godine Italija je ušla u još jedno razdoblje ekonomskog blagostanja i doživljavala je potrošački bum. Ali to je s jedne strane. S druge strane,
Utaja poreza bila je raširena, a na jugu su, kao i uvijek, opstali kronični problemi administrativne neučinkovitosti, niske kvalifikacije i obrazovanja, kao i nedostatak domaćih ulaganja. Neregulirani i neoporezovani poslovi bili su posvuda. Talijanski javni dug nezaustavljivo je rastao 80. godina. Iako jug nikako nije bio jedina regija odgovorna za to, glavni krivci za dug bili su uobičajeni osumnjičenici, država i politički sustav koji bi njome trebao upravljati. Stari poroci politike, nepotizam i klijentelizam pojačali su se 80. godina djelomično zbog manje ograničenja. Beskrajne stranačke borbe za prestižne položaje usporavale su izvršnu vlast. Pojavila se nova generacija političkih poduzetnika. Za takve su političare kamoristi bili samo još jedna frakcija čija se podrška mogla osigurati u borbi za monopolizaciju državnih resursa. Organizirani kriminal postao je neizostavan saveznik, a granica između kriminalnih i legalnih poslova nikada nije bila tako tanka. To je postalo posebno očito u zloglasnom građevinskom sektoru, u kojem je svaki veliki klan imao ulaganja u obliku unosnih tvornica cementa. Plaćanje mita postalo je rutina, kao i dodjela velikih podugovora. Cijeli su gradovi obnovljeni bez građevinske dozvole. Napulj se, prema izvješću parlamentarne istrage, pretvorio u megalopolis, koji se može usporediti samo s nekim megalopolisima Južne Amerike ili Jugoistočne Azije. Neugodan je za život i nemoguće ga je proći. Kuće izgrađene na ovaj način imaju dugoročan destruktivni potencijal, no njihovi nesretni stanovnici ili tvrtke koje djeluju na području ilegalne gradnje u potpunosti ovise o dobrohotnosti onih kojima te zgrade pripadaju. Primjerice, Alfierijeva teritorijalna kontrola oko njegova rodnog grada Nole bila je toliko neupitna da nitko nije ni sanjao o sklapanju ugovora ako ne preko njegovih dobrih ruku. Sva dobra modernog kriminalnog carstva prolazila su kroz Alfierijeve ruke. Mito i glasovi, droga i cement, ugovori i oružje. A takvih je bandi bilo 32 u cijeloj kampaniji. 1992. godine taj se broj popeo na 108. Prema najnovijim procjenama, u kampaniji još uvijek postoji otprilike 100 velikih kriminalnih organizacija gdje je kriminalna aktivnost poprimila dugotrajan, ali nestabilan karakter. Klanovi Camorre dolaze i odlaze, spajaju se i raspadaju, bore se i sklapaju saveze. Povećanje nasilja neizbježna je posljedica ove temeljne nestabilnosti. Camorra i dalje ubija više ljudi od sicilijanske mafije ili 'ndranghete. Posljednjih godina zabilježeno je nekoliko značajnih vrhunaca u razini ubojstava. Od 1994. do 1998. bilo je više od 100 ubojstava godišnje kojeg je počinila Camorra, a zatim ponovno 2004. i 2007. Svjetska ekonomska kriza 2008. godine stvorila je plodno tlo za Camorru. Naime, oni su zaista bogati, a u teškim trenucima novac rješava sve. U modernoj Italiji Camorra se više ne povezuje sa slamovima Napulja ili ulicom Forsella. Camorra je možda jedan od najružnijih arhitektonskih projekata na periferiji Scampije, stambeni kompleks Le Vele. To je možda najgori stambeni projekt u Europi. 2000. godina Camorra je pretvorila trokutaste nebodere Le Vele u trgovački centar za prodaju droge. Kompleks, izgrađen 60. i 70. godina, bio je zamišljen da imitira živahne ulice centra Napulja, ali se zapravo pokazao kao ružna i zbunjujuća zgrada, labirint hodnika i unutarnjih prostora koji je izgledao stvoren posebno za prodaju droge. Osim toga, bio je vrlo loše izgrađen. Dizala nisu radila, beton se raspadao, krov je propuštao. Ti su problemi doveli Le Vele do statusa slamova gotovo odmah nakon njezina stvaranja. A kada su očajni izbjeglice, nakon potresa 1980. nezakonito zauzeli prazne stanove, nekolicina građana koji poštuju zakon i koji su se našli u Le Vele, našli su se doslovno u srcu trgovine drogom. Policija je rijetko odlazila u Le Vele, a još rjeđe ulazila unutra. Trenutačno, nakon 20 godina sporova, Le Vele je konačno srušena, a njezini stanovnici premješteni su u nove domove. 90. i 2000. godina širenje droge u Le Vele bilo je pod kontrolom klana Lauro. Njegov osnivač bio je Paolo Lauro, poznat kao O Milionario, milijunaš. Njegova se baza nalazila u Secondiglianu, četvrti blizu Scampije, na sjevernoj periferiji Napulja, koja je izvorno bila niz velikih i elegantnih kuća iz 18. stoljeća, poredanih uz seosku cestu. No 70. i 80. godina ovdje su već nicali ogromni i novi stambeni kompleksi. Milijunaš je vodio centraliziranu organizaciju, stvorenu za potrebe trgovine drogom. Među njegovim najbližim suradnicima bila su njegova dva sina i zet.
Pod njihovim zapovjedništvom bili su takozvani delegati, koji su se bavili kupnjom i veleprodajom droge. Sve što je bilo ispod ove više razine klana, upravljalo se nekom vrstom franšiznog sustava koji je rizične i neuredne svakodnevne poslovne operacije držao na sigurnoj udaljenosti. 20 šefova zona bilo je dopušteno upravljati prodajom u raznim četvrtima milijunaševog teritorija, kao i upravljati uličnim dilerima, promatračima i ubojicama. Službeno priznatih članova klana bilo je otprilike 200 ljudi, ali ih je bilo zaposleno mnogo više. Prema grubim procjenama, na vrhuncu moći milijunaša, prihodi organizacije od prodaje droge iznosili su $1,3 milijardi godišnje. 2002. godine milijunaš je bio prisiljen pobjeći pravdi, a kontrola je prešla na njegove sinove, koji su se trudili umiriti ambicije delegata organizacije. Rezultat zime 2004. i 2005. bio je najnasilniji od nedavnih ratova Camorre, poznat kao prva fajda Scampije, kada se klan Lauro borio s ocijepljenom frakcijom zvanom Španjolci. U tom je razdoblju umrlo otprilike 100 ljudi, uključujući žene. Drugi rat u Scampiji izbio je 2012. već u redovima samih Španjolaca. Klan Lauro bio je jedna od najhijerarhijski strukturiranih kamorističkih organizacija posljednje generacije. Njegov primjer pokazuje jezgru strukture moderne Camorre. S jedne strane, klan Camorre treba strogu zapovjednu strukturu, posebno za vođenje ratova i obranu teritorija. S druge strane, klan mora biti i dovoljno fleksibilan kako bi se njegovi šefovi mogli široko umrežiti, iskorištavajući svaku kriminalnu priliku koja se pojavi u zemlji ili inozemstvu. Izvan ovih principa moguć je širok raspon struktura. Izraz Camorra počeo je obuhvaćati sve od uličnih bandi koje prodaju drogu, koje se mogu naći u siromašnim četvrtima mnogih zapadnih gradova, do velikih sindikata s čvrstim vezama s političkim sustavom i legalnom ekonomijom. Kao i u slučaju klana Lauro, krvne veze često pomažu u ujedinjenju glavnih članova bilo koje organizacije. Šefovi Camorre često se odgajaju u obiteljskim tradicijama nasilja i kriminalnog majstorstva. Mješoviti brakovi između kamorističkih obitelji iz susjednih područja pomažu konsolidirati moć i prenositi to majstorstvo s generacije na generaciju. Koncept majstorstva još uvijek potječe iz zatvorskog sustava. Pravi kriminalni bos uvijek je angažiran u pravom kriminalnom poslu i ničemu drugom važnijem. Važnost obiteljskih veza unutar klanova Camorre pomaže objasniti zašto žene mogu preuzeti vodeće uloge. Slučajevi Pupete Maresđe i starije sestre profesora, Rosete Sutolo, govore nam da su već prije 90-ih neke žene Camorre bile vidljivije od sicilijanskih ili kalabrijskih žena. No u posljednja 2 desetljeća žene u Camorri postale su mnogo vidljivije. Postoje 2 razloga za to. Prvo, kriminalni su se bosovi oslobodili starih predrasuda koje su ih činile slijepima za kriminalne talente žena. Drugo, zbog rastućeg policijskog pritiska, klanovi su delegirali veću moć ženama kada se njihovi muškarci skrivaju ili su uhićeni. Ni Sicilija ni Kalabrija nikada nisu vidjele ništa usporedivo s brutalnom bitkom koja je izbila između žena klanova Graciano i Cava 2002. godine. 26. svibnja te godine vatrena skupina Gracianovih, koja je uključivala 3 žene, progonila je i udarila automobil u kojem se nalazilo 5 žena Cavinih. Tijekom krvave borbe 4 su žene Cavinih ubijene, a 5. je ostala paralizirana. I među žrtvama i među kriminalcima bile su uključene više generacija žena, majke, kćeri pa čak i bake. Camorra, kao jedinstveni fenomen među talijanskim pa čak i svjetskim kriminalnim organizacijama, također je dopustila predstavnicima seksualnih manjina da preuzmu vodeće položaje. Anna Caracciano, poznata kao O Masculone, muškarača, jedna od 12 sestara i braće iz napuljskih španjolskih četvrti, od kojih je 11 aktivno sudjelovalo u organiziranom kriminalu, bila je žena koja je aktivno sudjelovala u vojnim operacijama u ime svog klana 2006. Bila je zatvorena. 3 godine kasnije policija je uhitila Uga Gabrielea, koji je prema vlastima prvi registrirani transseksualni kamorist. Poznata kao Cathy, Gabriele je mlađi brat u jednom od klanova koji su se odvojili od organizacije milijunaša tijekom krvave fajde Scampije 2004. i 2005. Prema policiji, kada je njezin brat promaknut, Cathy je prešla s prodaje kokaina svojim klijentima, bila je prostitutka, na preuzimanje upravljačke uloge u trgovini drogom. Osim činjenice da se Camorra temelji na obiteljskim vezama, promaknuće Cathy moglo bi biti povezano i s tradicionalnom tolerancijom napuljske popularne kulture prema transseksualnim muškarcima, takozvanim feminijelima. Svaka frakcija ima svoj teritorij i trenutno više se ne mora boriti za njega. Sve je raspoređeno.
I zbog potpune fizičke kontrole nad određenim teritorijem pojavila se tendencija koncentracije na specifične vrste aktivnosti, poput distribucije droge, ilegalnog kockanja, prodaje cigareta itd. Drugo, Camorra je još uvijek orijentirana na mlade regrute. Ako je mafija meduza, Camorra je hidra, kojoj umjesto jedne odsječene glave izrastu dvije nove. Mladi i hrabri žude za brzim bogaćenjem, a Camorra im je spremna ponuditi tu priliku. Treće, to je još uvijek stari dobri reket i prodaja svih vrsta zaštite. U slučaju odbijanja zaštite na njihovom teritoriju, kamoristi mogu pretvoriti trgovinu poštenog građanina u tranzitnu točku za ovisnike o drogama. Tako su u mikrovalnoj pećnici bara dileri skrivali kilograme heroina, a to je samo jedna od stotina metoda pritiska za koje su sposobni kriminalni operativci. Četvrto, tradicionalne aktivnosti poput ilegalnih kasina, klađenja i lihvarstva aktualne su i u naše vrijeme. Peto, u naše su se dane pojavile skupine koje se bave samo državnim natječajima i vrlo su uspješne. To je ona ista Camorra s bež rukavicama, utjelovljena u 21. stoljeću. Prema glasinama, prosječna tarifa za posredovanje iznosi 20% dobivenog ugovora. I naravno, najveći izvor profita je sudjelovanje Camorre u međunarodnoj mreži trgovine drogom, za čiju bi priču trebalo snimiti poseban video. Jedna od specifičnih metoda Camorre za trgovinu drogom, za razliku od svih drugih velikih kriminalnih skupina, je korištenje cijelih obitelji u svojoj distribucijskoj mreži. Odrasli obično dogovaraju cijenu i primaju novac, dok njihova maloljetna djeca isporučuju robu. Rast trgovine drogom, pranje novca i općenito brzi porast snage Camorre posljednjih godina doveli su do veće prisutnosti Camorre u inozemstvu. U posljednja 2 desetljeća svjetski su ekonomski i politički sustavi postali mnogo međunarodniji i integriraniji u zajednički sustav, a djelovanja najvećih kriminalaca su posljedično postala mnogo integriranija prilagođavajući se promjenjivim uvjetima. Uzimajući u obzir složenu međunarodnu prirodu trgovine drogom i pranja novca, visokorangirani kriminalac koji djeluje samo u jednoj zemlji vjerojatno će biti istisnut od strane kriminalaca koji pokušavaju koristiti resurse i prilike na globalnoj razini. Ekonomska i društvena moć Camorre znači da ona ostvaruje ogromne profite, pere goleme svote novca u legalnoj ekonomiji i izravno ili neizravno osigurava posao i sredstva za život pola milijuna ljudi. Kako je primijetio jedan od vodećih napuljskih policajaca, Camorra je vjerojatno postala opasnija od mafije, jer je organizirani kriminal u Kampaniji toliko raširen da ga je gotovo nemoguće iskorijeniti, budući da nije monolitna skupina poput mafije, gdje se pronađe bos i njegov zamjenik. Banda se obezglavi, a ostali se dezorijentiraju. Ne, ovdje se odsječe jedna glava, a ostale ostaju i zauzimaju njezino mjesto. Očito je da se stvaranje takve moći nikada nije moglo postići bez podrške ili prešutnog odobravanja lokalnih političara, upravo onih ljudi kojima je povjereno rješavanje problema organiziranog kriminala. I nedvojbeno, nijedna priča o modernoj Camorri ne bi bila potpuna bez posjeta prostranoj i plodnoj ravnici sjeverno od grada, ponekad nazivana Terra di Lavoro, koja je bila poprište nekih od najvažnijih događaja u povijesti organiziranog kriminala u Kampaniji u posljednjih 150 godina. I sada, ono što je nekada bila plodna i prekrasna zemlja, postala je prava talijanska Černobil. 1994. godine, kada je u Italiji rođena Druga republika, Napulj i Kampanija bili su usred krize s otpadom. Odlagališta su bila pretrpana, a ljudi koji su živjeli u blizini počeli su se razbolijevati. Vlada je imenovala komisiju za rješavanje problema, ali su započele odgode. 1996. godine odlučeno je da se Komisiji za otpad daju ovlasti za zaobilaženje uobičajenih ograničenja planiranja i kontrole lokalnih vlasti radi provedbe plana. Na papiru plan je izgledao glatko. Postupno razvrstavanje i odlaganje otpada putem prikupljanja, odvajanja radi uklanjanja opasnih tvari, usitnjavanja i prešanja u takozvane ekobale, koje bi se koristile kao gorivo. Bilo je potrebno izgraditi 7 postrojenja za proizvodnju ekobala i 2 nove spalionice. Tvrdilo se da će, nakon što se puste u pogon, u Kampaniji postojati idealan ciklus prikupljanja i ekološkog ponovnog korištenja otpada. No, rješenje problema otpada u Kampaniji brzo se pretvorilo u ekološku katastrofu. Ciklus prikupljanja otpada bio je neuspješan u svakoj fazi. Krajem 2007. godine izgrađena je samo jedna spalionica, a planovi za izgradnju druge definitivno su otkazani 2012. godine, ali bilo bi bolje da ih uopće nisu izgradili.
Lokacije su bile izuzetno nesretno odabrane. Prva se nalazila nekoliko stotina metara od dječje bolnice, a druga, koja je ostala projekt, bila je planirana za izgradnju na mjestu gdje je već bilo toliko odlagališta da su životinje umirale okolo. Kasnije se otkrilo da izgrađena spalionica loše radi, šireći toksične plinove u radijusu od 10 km. Sa 7 postrojenja za proizvodnju ekobala stvari su išle još gore. Kockice su bile komprimirani i neselektirani otpad u plastičnim omotima koji su pri spaljivanju ispuštali nepoznate tvari u zrak. Nije se moglo ništa učiniti osim odložiti ih što dalje od stambenih područja. Diljem kampanije počeli su se dizati sivo-bijeli zigurati toksičnih kockica otpada. 2004. godine regionalni povjerenik za otpad izvijestio je parlament da se svakog mjeseca 40.000 kubičnih metara koristilo za skladištenje ekobala. Povremeno, u prvim godinama 21. stoljeća sustav prikupljanja otpada u kampaniji, koji je propao, potpuno bi se zaustavio. U najgorem razdoblju 2007. i 2008. godine 100.000 tona kućnog i komercijalnog otpada akumuliralo se na ulicama. Vlasti su reagirale otvaranjem odlagališta koja su već smatrana preopterećenima. Lokalni su stanovnici, s pravom zabrinuti za posljedice na kvalitetu svog života, organizirali bijesne prosvjede. Kamere diljem svijeta prenosile su fotografije planina otpada i prosvjeda, nanoseći neprocjenjivu štetu ugledu Napulja, Kampanije i Italije. Kamoristi su se pridružili građevinskom poslu kasnije od svojih susjeda, no s otpadom su se našli u prvom planu. Ekomafija je termin koji su skovali talijanski ekolozi kako bi označili štetu koju kriminalni svijet nanosi prirodnim i drugim resursima Italije, od ilegalne gradnje do trgovine arhitektonskim blagom. Sektor otpada unosniji da je posao od ekomafije i jedan od najvećih smjerova rasta kriminalnog poduzetništva u posljednja 2 desetljeća. Neuspjeh reforme otpada u potpunosti je njihova krivnja. Camorra se infiltrirala u sustav odlaganja otpada na razne načine i na svim razinama, od sabirnih centara do prosvjeda o organizaciji odlagališta. Tko se nije složio, bio je eliminiran. Camorriste je zanimala samo dobit, nisu razmišljali o posljedicama. Svaki karika u lancu prikupljanja i odlaganja već je teško funkcionirala, a monopolizacija tog sektora od strane Camorre pogoršala je situaciju tako da je sve prestalo funkcionirati. Prikupljanje i odlaganje otpada pretvorili su se u beskrajnu raspravu između državnih struktura o tome tko je kriv i što učiniti. No, najalarmantniji aspekt nisu bile ni ekobale ni neovlaštena odlagališta. Početkom 90-ih počeli su se pojavljivati dokazi da Camorra ilegalno odlaže milijune tona toksičnog otpada iz bolnica i raznih industrija u Terra di Lavoro, područje sjeverno od Napulja. Među otkrivenim otrovima bili su azbest, arsen, olovo i kadmij. Problem je bio mnogo dublji, a svaki pokušaj rješavanja vodio je do Camorre. Ovu je sliku potvrdila istraga poznata kao operacija Cassiopeia između 1999. i 2003. godine, koja je pokazala koliko su ogromnu dobit Camorristi ostvarivali od poslovanja s otpadom i neovlaštenih odlagališta. Jedan od osumnjičenih posjedovao je 45 stanova i hotel ukupne vrijednosti $65 milijuna. Mnogi od optuženika u procesu Cassiopeia priznali su, ali toksični otpad još uvijek se nalazi na području Kampanije, a pitanje otpada i dalje je goruće. Vrhunac napuljske krize s otpadom 2007. i 2008. godine podudario se sa zapanjujućim uspjehom knjige koja je Camorru učinila poznatijom diljem svijeta nego što je bila od vremena prije Prvog svjetskog rata, Gomorra. Naziv ove igre riječi objavio je 2006. godine malo poznati 20-godišnji pisac i novinar Roberto Saviano. Saviano je porijeklom iz Casal di Principe, smještenog u srcu najozloglašenijeg dijela Terra di Lavoro. Nakon smrti Carminea Mister Zlo Alfierija 1992. godine, klan Casalesi postao je dominantna sila u Camorri. Nakon krvavog građanskog rata preuzeli su kontrolu nad poslovanjem s kokainom i zauzeli poljoprivredni sektor, uspostavivši monopol nad nekoliko poznatih prehrambenih marki. I konačno, upravo su Casalesi bili klan odgovoran za stvaranje talijanskog Černobila na svom teritoriju, nudeći usluge odlaganja toksičnog otpada koji se jednostavno ispuštao u kanale. Do rujna 2006. Gomorra je već osvojila nagrade i imala desetke tisuća čitatelja, uglavnom među mladima. Saviano se vratio u svoj rodni grad kako bi sudjelovao na skupu u obranu zakonitosti i odmah je došao pod pažnju bosova iz Casal di Principe, zbog čega sada živi pod stalnom policijskom zaštitom. O Gomorri se može razmišljati na razne načine, ali ona je Camorru ponovno pretvorila u ono što je uvijek trebala biti – nacionalni skandal.
Pokazala je novoj generaciji kampanaca što je Camorra, iako u previše emocionalnom obliku. I možda će upravo nova generacija konačno pronaći način kako se nositi s njom.